Dobro jutro poštovane kolegice i kolege, kao i svaki puta u srijedu krećemo sa raspravama klubova, slobodni govor, prvi je na redu Klub zastupnika Živog zida i SNAGA-e, poštovani kolega Branimir Bunjac, izvolite. Hvala lijepa predsjedniče Sabora, uvažene kolegice i kolege, ovih dana Vlada je otpisala oko 700 milijuna kuna kredita, a najveći dio se odnosi na kredite koje je davao Fond za razvoj i zapošljavanje, oko 670 milijuna kuna, a manji dio na kredite razvojačenih hrvatskih branitelja, oko 30 milijuna kuna. Treba napomenuti da je u ovom programu već ranije otpisano razvojačenim braniteljima oko 210 milijuna kuna duga. Dio dugova je otpisan jer je dio korisnika umro, drugi je teško bolestan, a treći imaju ozbiljnih zdravstvenih i financijskih problema. Živi zid ovu odluku apsolutno pozdravlja. I postavlja se onda pitanje u čemu je problem? Zašto smo se javili za riječ? Javili smo se za riječ zbog toga što je ova Vlada sve do jučer najoštrije napadala Živi zid kao populiste zbog toga što se zalažemo za otpis dugova. Tvrdili su da su dugovi, odnosno krediti, otplativi i da se bezuvjetno moraju plaćati. Sada smo odjednom saznali da se više ne moraju plaćati. Imamo preokret za 180 stupnjeva. Možemo li sada tvrditi da je ova Vlada populistička? Sa ranijim otpisom oprošteno je dakle više od milijardu kuna duga. I postavljamo logičko pitanje. Zašto se krediti ne otpisuju svima podjednako, već samo odabranima? Zašto se stvaraju podjele u hrvatskom društvu? Zašto se jedni hrvatski građani ne mogu riješiti duga čak ni onda kada umru, jer njihovi nasljednici moraju preuzeti dug, a drugi se eto mogu riješiti kad su bolesni ili imaju financijskih poteškoća? Zašto se ne opraštaju dugovi tvrtkama, obrtima i OPG-ovima koji se imaju šanse vratiti na tržište, ali se ne mogu zbog lihvarskih kamata, postupaka ovrha i blokada? Zašto se dugovi ne otpisuju umirovljenicima, posebno dakle bolesnima i siromašnima? Zašto se baš uoči izbora rade ovakvi manevri? Da li se na ovaj način kupuju glasovi? Vodi li se otpisom dugova kampanja proračunskim novcem? Oprostom duga, dakle od oko milijardu kuna, Vlada je direktno priznala da je Živi zid u pravu, da se dugovi u ovakvom modelu ekonomije i financiranja ne mogu platiti. Nije moguće otplaćivati dugove u kojima su kamate previsoke, u kojima imamo kriminalni ovršni zakon, kredite koji su vezani uz valutnu klauzulu i u društvu gdje Hrvatska narodna banka nije ni hrvatska, ni narodna, ni banka, već mjenjačnica stranih valuta u kune, gdje su ulogu Narodne banke izdajničkom politikom preuzele poslovne banke, naravno po daleko težim uvjetima kreditiranja. Vlada je priznala da se dugovi nakon određenog vremena moraju otpisati, da je potrebno uvesti alat apsolutne zastare i da samo potpuni reset gospodarstva može nuditi priliku za novi početak, novi uzlet, ali i za poštivanje načela socijalne države. Mi danas imamo situaciju da su mnogi dugovi stari po više desetljeća, da su kamate po 2-3 puta veće od glavnice, čak i po 10 puta u pojedinim slučajevima. Imamo ljude koji su bili dužni 50-ak tisuća kuna, a danas su dužni milijune. Imamo ogromni porezni dug, a Vlada ga misli riješiti smiješnom objavom liste dužnika na internetu. To jednostavno nije moguće. Vlada je shvatila jedan dio programa Živoga zida,
a na kraju će pod prisilom morati shvatiti i drugi dio programa, a taj je da ne samo da se ne mogu platiti unutrašnji dugovi, već i vanjski dug države, tim prije jer je dobar dio toga duga nastao nelegalno i nelegitimno. Hrvatska treba novi model ekonomije, novu monetarnu politiku u kojoj će dugovi postati stvarno otplativi, a to se može jedino na način da HNB pusti u opticaj dovoljnu količinu gotovoga novca, a to će moći tek kad se vrati u ruke naroda. Hvala lijepa. Druga rasprava, poštovani kolega Hrvoje Zekanović, kao nezavisni zastupnik, izvolite. Dakle, Hrvatski sabor često zaboravlja neke datume, pa eto tako kolega Đakiću iza mojih leđa i predsjedniče sabora gospodine Jandrokoviću, jučer zaboravio obilježiti i dan Svetog Josipa, zaštitnika hrvatskog naroda, zaštitnika hrvatske države. Dakle, svim Hrvaticama i Hrvatima, čitavom hrvatskom narodu, čestitam s ovog mjesta s jednim danom zakašnjenja, blagdan njihovog zaštitnika Svetog Josipa. Upravo ovaj dom, znači Hrvatski sabor 1687. godine donio odluku da Sveti Josip bude zaštitnik našeg hrvatskog naroda i naše hrvatske države. A mi smo to zaboravili, evo meni je žao što se desilo i nadam se da će do godine Hrvatski sabor i hrvatska vlada se sjetiti ovoga važnog dana. Ovdje bi danas nešto rekao o dvostrukim mjerilima, odnosno rekao bi nešto o govoru mržnje. Danas imamo neke zastupnike u Hrvatskom saboru, jedan se zove Nenad, nije ovdje, jedan se zove Milorad, također nije u sabornici, koji itekako izražavaju svoje kritike prema zločinima s jedne strane. Pa čak ja sam i to mnogo puta istaknuo, pogotovo kolega Nenad, čak i likuje nad žrtvama i zločinima koji su se dogodili na Blajburškom polju, na Križnom putu, a s druge strane, oči su im pune suza kada treba obilježiti jasenovačke žrtve. A zaboravljaju da u tom Jasenovcu, na tom istom mjestu, nakon 45. godine, također postojao koncentracijski logor. I da su oni koje oni veličaju, koji su nosili crvenu zvijezdu i dalje sljedećih godina ubijali i mučili upravo na tom mjestu, a svaki se zločin treba osuditi, i onaj prije 45. godine i onaj poslije 45. godine. Onda se pitam, je li možda jedini razlog zašto se to dešava, zato što hrvatske žrtve nemaju jednaku vrijednost u njihovim očima kao žrtve Srba, Židova i ostalih. Svaka žrtva je jednako vrijedna. I svaki zločin, i svaki zločinački režim treba osuditi. Pa tako i ona četnički. Pa ja još nisam čuo od naše kolege Milorada, ali niti od kolege Stazića, da je osudio komunistički režim, da je jasno i glasno osudio kokardu, da je osudio četništvo. Pa čak da je izustio izraz, naziv Domovinski rat. Iz njegovih riječi to nikad nismo čuli. I nikad nismo čuli ispriku za one zločine koji su se dešavali nedavno, u zadnjem Domovinskom ratu. Pa nam se i ovih dana serviraju vijesti kako je manijak iz Novog Zelanda posjećivao nekoliko puta Hrvatsku, a zanemaruje se vijest da je onaj genocid koji je napravio na muslimanima u džamiji u Novom Zelandu napravio potaknut četničkim pjesmama. I onda danas imamo rehabilitaciju četništva u Srbiji, imamo nereagiranje hrvatske vlasti po tom pitanju, iako sam osobno prije točno godinu dana uputio hrvatskoj vladi dopis da se žurno postupi da se uputi diplomatska nota, da se povuče veleposlanik kako treba, dok se ne uklone murali koje slave četničke zločince po Beogradu, koje se nalaze ispred hrvatskog veleposlanstva u Beogradu. Međutim, ništa. Vratit ću se. S jedne strane imamo osudu
svih gnusnih zločina koje su nekoć počinili Hrvati. Ja ću reći, svaki zločin je za osudu. Međutim, ignorira se i ne vidi se zločin koji je počinjen nedavno pod četničkom kokardom i sve ono što je pobijeno od '45. godine nadalje pod crvenom zvijezdom. Ovdje ću još povući jednu interesantnu paralelu. Nedaleko Jasenovca nalazi se jedno naselje Zrin, nekoć hrvatsko naselje koje je 1943. kompletno spaljeno od strane partizana, svi Hrvati su istjerani i pobijeni i kasnije 1946. godine imovina Hrvata je predana Srbima. Danas imamo hrvatsko naselje u srpskom vlasništvu, a hrvatska država i po pitanju Zrina ne radi ništa. Imamo povredu Poslovnika, poštovani kolega Ranko Ostojić, izvolite. Poštovani predsjedniče, povrijeđen je članak 238. u kojem jedan zastupnik vrijeđa druge. Dobro znamo o kome je govorio i prema tome ja vas molim da te stvari, pogotovo kad nisu nadušni oni zastupnici o kojima se govori, koji se vrijeđa i koji se pokušava staviti u kontekst nečega što apsolutno, vjerujem, u ovom Saboru ne bi prihvatili. Moram reći da je gospodin Zekanović apsolutno prekršio pravila, to je da zastupnici slobodno mogu govoriti, prema tome nema im pravo govoriti na koji način će nastupati. Hvala vam. Procjenjujem da nije prekršen Poslovnik jer se često događaju situacije da zastupnici, iako nema njihovih kolega, govore o njima na vrlo ružan i neprimjeren način. Nismo radili opomene i povrede Poslovnika, ali bih se složio i pozvao vas da vodite računa o tome kad govorite o drugima da ne iznosite na njihov račun uvrede, pogotovo ako ih nema. Izvolite, kolega Zekanović. Kolega je također prekršio Poslovnik s obzirom da je meni naveo poslovničku povredu koja ne postoji. Ja nisam kriv što kolega nisu na svojom radnom mjestu. Nisam kriv, a stojim za svake riječi koje sam izgovorio. Bilo vama to pravo ili krivo? Dobro, ni to nije bila povreda Poslovnika. Nemojmo sada, dakle, sad ću davati, počet ću davati opomene. Dakle, vi ste isto tako dobili povredu Poslovnika, a moja procjena je bila da nije bilo povrede Poslovnika kao i u ovom slučaju. Znači, sad ne znam što želite, izvolite. Poštovani predsjedniče, ja se strogo držim Poslovnika, naveo sam članak 238, u njemu piše da drugi zastupnik nema pravo vrijeđati predsjedatelja ili druge zastupnike. O tome sam govorio, prema tome nije korektno od kolege da govori da nije bilo povrede, odnosno da nisam imao pravo o tome govoriti. Dobro, kolega Ostojić, kad bi se tako dijelile opomene, onda bi gotovo svaka treća ili četvrta rasprava zasluživala opomene jer ljudi često dotaknu i druge zastupnike, a sad što je uvreda, to je teško ponekad za procijeniti. Ali vas pozivam još jednom, kolega Zekanović, ne možete dobiti sad povredu Poslovnika jer ja sam rekao što sam imao za reći, nije bilo povreda Poslovnika i više nećemo sad dalje ići. Dobro, ali nećemo se sada natezati. Idemo dalje, poštovana kolegica Ines Strenja, Klub zastupnika MOST-a nezavisnih lista. Izvolite. Zahvaljujem gospodine predsjedniče Hrvatskog sabora. Za početak htjela bih svim Hrvatima čestitati dan blagdan Svetog Josipa koji je bio jučer i mada predsjedništvo Hrvatskog sabora kolega Zekanoviću nije obilježio jučerašnji dan, MOST je i prošle i ove godine pred Bakrorez na ulazu Hrvatski sabor i postavio svijeću i cvijeće u spomen zaštitnika koji je proglašen u Hrvatskom saboru 1687. godine. Dakle, danas bih htjela govoriti o još jednom danu, a to je bio jučerašnji dan, dan socijalnog rada, koji je pošao potiho, kao i sve ono što je dobro vezano u socijalni rad, ali o tome treba govoriti. Dakle, danas ću vam se obratiti povodom jučerašnjeg svjetskog dana socijalnog rada kako bih svim vrijednim socijalnim radnicima u Hrvatskoj čestitala njihov dan. Imala sam potrebu progovoriti o njima, imam potrebu ponajviše zbog neopravdanih napada protiv svih socijalnih radnika kojima svjedočimo već duže vrijeme, osobito posljednjih tjedana od kada je njihova djelatnost pod posebnim povećalom javnosti. A ova priča zbilja ima puno strana. Socijalni rad u Republici Hrvatskoj godinama je pod snažnim utjecajem ekonomske i društvene krize, odnosno kriza vrijednosti.
Sustav socijalne skrbi je unatoč najavljenim i započetim reformama i dalje centraliziran, jako centraliziran, usmjeren na jake mehanizme kontrole s naglaskom na pronalaženje zlouporaba umjesto na kvalitetan stručan rad, što dovodi do nepovjerenja u stručnjake i korisnike i stvara negativnu sliku u javnosti, te umjesto podizanja kvalitete socijalnih usluga dugoročno rezultira birokratiziranjem sustava. Dobro nam je poznato koliko je značajna profesionalna grupacija socijalnih radnika u sveukupnom životu i politici razvoja i potreba, te stvaranju boljih uvjeta i poboljšanja kvalitete života onima kojima je to najpotrebnije. Kreiranje socijalne politike kao i nužnost potrebe posvećivanja posebne brige osobama koje su zbog svoje životne dobi, pratećih zdravstvenih ili socijalnih problema posebno ranjivi članovi našeg društva, nameće nam potrebu posebne odgovornosti i njihovog angažmana. Pogotovo danas kada su s jedne strane sveukupni izazovi u društvu kao što su nasilje, ovisnost, nezaposlenost i transformacija obitelji, siromaštvo, narušeni odnosi u obitelji, razvodi braka, bolesti, invaliditeti, zlostavljanje i zanemarivanje djece, psihičke tegoće, poremećaj ponašanja mladih, toliko česti i u stalnom porastu, a s druge strane kada je evidentno da u sustavu socijalne skrbi nedostaje najmanje 2000 stručnih djelatnika zaduženih za oko 150 ovlasti koje im je prenijela država. Dakle, preširok je opseg djelatnosti centara za socijalnu skrb i visoki normativi uz ograničenja u zapošljavanju dovode do preopterećenosti socijalnih radnika, te uz izostanak stručne evaluacije i praćenja učinaka direktno utječe na kvalitetu socijalnih usluga. Niska razina brige o ljudskim resursima u socijalnom skrbi, nedovoljno jasni standardi rada, izostanak kontinuiranog stručnog usavršavanja, nemogućnost napredovanja u zvanju i potplaćenost stručnjaka, te stihijske reforme bez dobro vođenih i planiranih promjena godinama su obilježavale i obilježavaju i iscrpljuju ovaj sustav, a administrativni pristup u radu udaljava stručnjaka od samog korisnika i povećava rizike od profesionalnog propusta i pogreške i donošenja neetičnih odluka. Prisutnost struke socijalnih radnika i djelatnosti socijalnog rada svakim danom sve više potrebna u našem društvu i treba samo još jednom reći da 7200 djelatnika socijalnog rada brine za oko pola miliona korisnika. I baš zbog toga željela sam da ne ulazim u priču svega što se dešavalo, da danas se posebno njima obratim i da im kažem, iznimno cijenim angažman i djelovanje svih vas, želim vam zahvaliti za sav vaš trud na promicanju stručnosti i humanosti, čemu sam i jučer svjedočila, kada ste cijelom nizu iznimnih ljudi, socijalnih radnika i uručili godišnje nagrade povodom Svjetskog dana socijalnih radnika, koji ove godine bio pod motom promicanje važnosti ljudskih odnosa. I oni su navedeni u ovoj knjižici i zbilja kad čovjek pročita što ti ljudi desetljećima rade unutar svoje struke, shvatimo da su to zbilja i zaslužili. Od udruge koja se bavi beskućnicima, osoba sa intelektualnim teškoćama, o osobama starije dobi, hvala, djece s poremećajem ponašanju. Zahvaljujem za sve što, hvala, rade i za njihov rad. Hvala. Četvrti klub zastupnika je Klub zastupnika GLAS-a i HSU-a. Poštovana kolegica Anka Mrak-Taritaš, izvolite. Hvala lijepo poštovani predsjedniče Hrvatskog sabora, uvažene kolegice i kolege. Ne tako davno, pred jedno malo manje od mjesec dana, sa ove iste govornice u ovom terminu govorila sam o nečem što se u tom trenutku nekako odvijalo hodnicima i tad sam rekla da evo koliko čujemo, a riječ je o počasnom doktoratu. Tad sam govorila o sveučilištu, no ono što je najprije bila nevjerica, pa se iza toga čulo hodnicima, postalo je jučer stvarnost. Jučer je Senat Zagrebačkog sveučilišta donesao odluku da se imenuje povjerenstvo o počasnom doktoratu gospodinu Bandiću. Tako da mi u gradu Zagrebu koji živimo, imat ćemo gradonačelnika kojeg ćemo oslovljavati doktor Bandić. I ja ću zaista i s ove govornice svaki sljedeći put koristiti titulu koju će gospodin Bandić dobiti, jer je to titula doktora i gospodin Bandić će biti doktor Bandić. Sve u redu da barem po tri osnove to nije u najmanju ruku neobično.
prva osnova zašto je neobično da alumni pojedinih fakulteta u samo iznimnim slučajevima dobivaju počasne doktorate. Ovo tu ne vidi rektor Boras uopće nikakav problem. Drugi, barem neobični element je da aktivni političari to ne dobivaju. Pa kad pogledate malo povijest, pa kad vidite da to nijedan aktivni političar nije dobio, čak što više, kad se raspravljalo o počasnom doktoratu gospođi Merkel, onda je bilo rečeno da je ona aktivna političarka pa nije prava stvar. A treće, najneobičnije, Muzička akademija predlaže da počasni doktorat dobije dr. Bandić. Zašto? Zato što je radio svoj posao. Proračunom građana grada Zagreba, zajedno sa državnim proračunom, izgradila se zgrada Muzičke akademije. I to je razlog za počasni doktorat. Ja se nadam da nakon što bude napravljen rotor, da možda fakultet prometnih znanosti ili građevinski fakultet predloži doktora Bandića, ili ta će imati, da će već biti doktor, za još jedan počasni doktorat. Dakle, apsolutno po tri osnove neobično. I umjesto da se svi pokriju ušima, pokazuje se da to ni najmanje nije tako. Gospodin Boras, rektor sveučilišta u Zagrebu, je vrlo česti gost na saborskim hodnicima. I bilo bi dobro da je česti gost na saborskim hodnicima i da on radi ono što je njegov posao. A to je da mjesto Zagrebačkog sveučilišta i da vodi računa o Zagrebačkom sveučilištu i da ne bude tako nisko pozicionirano kao što je u ovom trenutku. Pa vas mogu podsjetiti i na sve koji smo završili Zagrebačko sveučilište na određenim fakultetima. Na šangajskoj listi je između 500 i 600 mjesta, s tim što je Ljubljana između 401. i 500, a Beograd između 301. i 400. Na Timesovoj svjetskoj listi sveučilišta Zagrebačko je između 801. i 1000. Za usporedbu radi, na toj istoj listi Ljubljana je između 601. i 800. Dakle, uloga i značaj rektora jednog sveučilišta bi trebalo biti da zaista značaj tog sveučilišta povisi, a ono što gospodin Boras radi je ispod svake razine i svake kritike. Ja mogu upotrijebiti možda jednu grubu riječ, rektore Borase, nemojte raditi cirkus od sveučilišta u Zagrebu. Naravno, svi mi smo dužni poštivati autonomiju sveučilišta. Ona je ostalom zapisana i u Ustav. Ali postavljam s ove govornice jedno temeljno pitanje. Je li je autonomija pravo da budemo lošiji i beznačajniji? Imamo li mi uopće pravo postaviti to pitanje? Posebno iz razloga što se Zagrebačko sveučilište financira javnim novcem, novcem svih građanki i građana Republike Hrvatske. I umjesto da se brinemo da povisimo ljestvicu, da sveučilište bude bolje, svoju energiju i trud, rektor Boras je sve učinio da evo, mi koji živimo u gradu Zagrebu, više svog gradonačelnika nećemo oslovljavati gradonačelniče ili gospodine Bandić. Mi uskoro imamo u Zagrebu doktora Bandića. Sada je na redu Klub zastupnika Neovisni za Hrvatsku i poštovani kolega Željko Glasnović. Izvolite. Poštovane kolege, inženjerski vod Hrvatske vojske raspoređen je u Južnom Libanonu pri misiji UN-a. Puno se ne zna o tome, zna da smo u Afganistanu, na Baltiku, pri NATO-u i tako dalje, ali ovi ljudi rade posao, jako opasan posao, u nestabilnoj zoni i tamo se suočavaju sa neeksplodiranom streljivom, municije, sve od kasetnih bombi do minobacačkih granata, koje se tamo još od 2006. godine i prije, kad je Izrael probao produžiti svoju tampon zonu u Libanonu. Na štetu Libanonaca, naravno. Vidio sam te kasetne bombe, njih ima milijone po terenu i taj teren zagađen. U Libanonu ima 2,4 milijone ovih izbjeglica. Oni su raspoređeni u 12 logora i više od 2000 naselja. Žive u totalno nehumanim uvjetima. To je skoro pola populacije Libanona i to je bez palestinskih izbjeglica koji su tamo neki već od 80 godina.
Libanonska vlada plaća samo 50% tih troškova i to znači oni su pri ekonomskom slomu, dočekaju neke svjetske sile koje traže političku soluciju da se te izbjeglice vrate natrag većinom u Siriju. Bio sam i u Siriji, u Siriji su spremna stambena naselja da prihvate te ljude, da više ne žive u bijedi, da se vrate natrag. Ali naravno, to ne želi Izrael, ne želi Sjedinjene Američke Države, zato je to područje gdje su ta naselja kontrolira sirijska vlada. I čekat ćemo još soluciju, političku soluciju koliko godina. I koliko će trebati još milijardi dolara da se riješi taj problem. I Cipar čeka političku soluciju. Od kada? Od 74. godine. Turska plaća također dobiva od međunarodne zajednice 3,5 milijardi dolara. Svake godine za te izbjeglice, oni su poluga njima da ucjenjuju Europu. Kad će doći do tog povratka i kakav je stav hrvatske vlade? Koji su korijeni sukoba? Korijeni tog sukoba na Bliskom istoku se sakrivaju, naravno, u magli disinformacija od nekih vlada, neke sam već spomenuo. I to je stalno napad deepfakes, lažnih vijesti i tako dalje. Šta se događa? Islamizacija Europe. Čiji je to projekat? Ko je stvorio Al-Kaidu, muslimansku braću? Koje poslove habije u Bosnu i Hercegovini, gdje su sada oni? Da. Ko je bio tamo pred Bečom 1600 neke godine, 83. godine? Mi pravimo grešku jer nisu svi muslimani i sve skupine koji se bore za svoju samostalnost i slobodu. I neke od tih skupina kao Hezbollah su branili kršćanske enklave u istočnom Lebanonu. Od napada ISIL-a, Daesha i Islamske države. Koji je stav hrvatske vlade prema ovim pitanjima? Jemen. Jemen, imate samo 2015. godine tisuća mrtvih, od toga 5-6 tisuća civila, djece i 50 tisuća ljudi koji je umrlo od gladi. I još 13 milijuna ljudi su pod prijetnom da umru od gladi u Jemenu. I tamo napada Saudi-Arabska koalicija. Kakav je stav hrvatske vlade prema tome? Tu koaliciju podupiru Amerikanci, logistikom i obavještajnim podacima. Sad dolazi Eurosong. Dolazi Eurosong sad u Izrael. Evo, zadnjih 10 godina pobijeno je 20 tisuća palestinskih civila. Mi idemo na Eurosong. Evo, oni dobivaju svake godine 3,8 milijardi dolara više za vojnu opremu, a nama nude mrvice sa stola. F-16. Kakav je stav hrvatske vlade? Koji kurs ćemo mi imati? Hoćemo pratiti kurs samostalni i ćemo biti satrapija Europske unije ili drugih sila koje nama zamagljuju teren i non stop smo taj udar deepfakes, deep learning, non stop smo te tim udarumo, a moramo razvrstiti istinu od laži. I u tome je grm u zec. A po pitanju gospodina Zekanovića, svaka čast, ali morate shvatiti da ti ultraljevičari, članovi bivših komunističke partije, nasljednici, oni imaju jednu nacionalne u sebi zrna, svi su nacionalni, oni misle isto što misle desnica u Srbiji. Njima je draži četnik i Šumadije nego Hrvati iz Bosne i Hercegovine iz dijaspore. Idemo dalje, sada je na redu Klub zastupnika SDSS-a, poštovana kolegica Dragana Jeckov, izvolite. Zahvaljujem uvaženi predsjedniče Sabora, poštovane kolegice i kolege. Ja ću danas govoriti o jednom pozitivnom projektu i smatram da s ove govornice treba govoriti i o onome što je dobro i što je pozitivno. Nezaposlenost je kompleksan društveni problem, a u općoj nezaposlenosti posebno treba kao problem istaći nezaposlenost žena. Tako da je danas gotovo 54,5% nezaposlenih žena. Položaj žena na tržištu rada i dalje je lošiji od položaja muškaraca, a na probleme s poslodavcima nailazi se kada je riječ o majčinstvu i izloženosti spolnom uznemiravanju kao i nesigurnim radnim uvjetima.
Žene se na tržištu rada susreću sa višestrukom diskriminacijom i više nego drugim grupama prijeti socijalna isključenost kao posljedica dugotrajne nezaposlenosti. Upravo socijalna isključenost žena i isključenost starijih osoba bila je inicijalna poveznica oko osnovne ideje projekta Zaželi. Programom Zaželi pružanjem potpore omogućen je pristup tržištu rada i zapošljavanju žena koje se nalaze u nepovoljnom položaju na tržištu rada, čime se ublažavaju posljedice nezaposlenosti i rizik od siromaštva. Svakako i socijalno uključivanje i povezivanje razine kvaliteta života za, nažalost, brojne, starije i nemoćne osobe. Program Zaželi u skladu je sa europskim i nacionalnim preporukama o unapređenju položaja žena na tržištu rada i zaštite prava žena, kao i sa smjernicama politika zapošljavanja država članica EU. Program Zaželi uključuje sva tri temeljna prioriteta Europskog socijalnog fonda, dakle zapošljavanje, socijalnu uključenost i obrazovanje, te tri stupa koja omogućavaju kvalitetan i uključiv život u zajednici. Ovim programom, vrijednim 1 milijardu kuna koji se financira iz sredstava Europskog socijalnog fonda u okviru operativnog programa Učinkoviti ljudski potencijali, na području čitave Hrvatske bilo je planirano zapošljavanje 7.500 žena koje će raditi na poslovima potpore, podrške i brige o gotovo 30.000 starih osoba i osoba u nepovoljnom položaju, i to u njihovim kućanstvima, a ne u institucijama skrbi. Istovremeno, ženama se osigurava i dodatno obrazovanje, i to za zanimanja koja su deficitarna u njihovoj lokalnoj zajednici, koje će im po završetku rada u okviru projekta omogućiti veću zapošljivost na tržištu rada. Prvobitno planirana sredstva za ovaj poziv bila su u iznosu od 400.000 kuna, a povećana su u drugom mjesecu 2018. na ukupno 1 milijardu kuna. Činjenica je da su do sada financijski da je to najizdašniji poziv u okviru Europskog socijalnog fonda, te da je probudio veliki interes naspram broja dostavljenih prijedloga, i pokazuje da Ministarstvo rada i mirovinskog sustava ovu aktivnost plasira kao veliku potrebu i koju su, dakle, prepoznale jedinice lokalne samouprave i neprofitne organizacije. Tako da je, prema podacima do sada, donijeto je 28 odluka o finansiranju odobrenih za dodjelu bespovratnih sredstava za 274 projekta ukupne vrijednosti 952.892.000. Od toga gotovo isto toliko nepovratnih. Na predmetnim projektima zaposleno je 5.705 žena i koje, dakle, obilaze i pružaju pomoć i potporu za 27.146 starih osoba koje se nalaze u, dakle, tom nezavidnom položaju. Prilikom odabira projekata koji će se finansirati u okviru navedenog poziva, naglasak je naravno stavljen na teško dostupna područja, ruralna i otoci, te na područja u kojima je stopa nezaposlenosti i stopa dugotrajne nezaposlenosti viša od hrvatskog prosjeka. Dakle, to je područje istoka, područje Banije i Korduna. Među top 5 županija po brojnosti ugovorenih projekata zaposlenih žena, najznačajnije je Osječko-baranjska, Vukovarsko-srijemska, Splitsko-dalmatinska, Sisačko-moslovačka i Brodsko-posavska. Sada, kada smo nakon otprilike godinu dana provedbe programa Zaželi, sigurno da postoji neki uočeni nedostaci, ali još uvijek ima višestrukih prednosti koje se ostvaruju njegovom realizacijom. Pošto vrlo intenzivno pratimo ovu temu, jer se događa na područjima u kojima mahom žive stanovništvo srpske nacionalnosti, često sam u kontaktu sa čelnicima JLS-a u kojima se program Zaželi provodi. Sve u svemu, ovaj dobar i kvalitetan projekat trebao bi imati svoj nastavak. Hvala vam. Idemo sada na Klub zastupnika SDP-a, poštovani kolega Peđa Grbin, izvolite. Zahvaljujem, poštovani gospodine predsjedniče. Poštovane kolegice i kolege, a posebno kolegice i kolege iz Hrvatske demokratske zajednice, dopustite mi da vam pročitam nešto iz Zakona o sprječavanju sukoba interesa. Biću toliko slobodan da vam pročitam članak 5. stavak 1. toga zakona, koji kaže: dužnosnici u obnašanju javnih dužnosti moraju postupati časno, pošteno, savjesno,
odgovorno i nepristrano, čuvajući vlastitu vjerodostojnost i dostojanstvo povjerene im dužnosti te povjerenje građana. Poštovane kolegice i kolege, dužnosnik koji, recimo samo za primjer, vozi vozilo iako nema valjanu vozačku dozvolu jer mu je ona istekla prije nekoliko godina, to sigurno ne čini. Taj dužnosnik, ministar ili ministrica, recimo regionalnog razvoja i fondova EU, takvim ponašanjem čini sasvim suprotno. Taj dužnosnik, ta ministrica, svojim ponašanjem pokazuje da joj dostojanstvo građana RH koji su joj povjerili ovu dužnost nije ni najmanje bitno. Ta dužnosnica svojim ponašanjem pokazuje da joj do povjerenja, ali i odgovornosti za obnašanje svoje dužnosti nije ni najmanje stalo. A kada govorimo o odgovornosti, mislim ne samo na političku odgovornost, mislim na svaku drugu odgovornost koja proizlazi iz činjenice da je zakon kojeg donosi Hrvatski sabor, za koji se i ona kandidirala i koji je i ona izabrana, propisuje da postupaju na jedan način za što njih u potpunosti boli briga. Međutim, toj ministrici nije bilo dosta ono što se dogodilo. Naravno, prometna nezgoda se može dogoditi svakome. Svakome ko sjeda za volan može se dogoditi da sudjeluje u prometnoj nezgodi, nekad sa više, nekad sa manje, a nekad i bez svoje krivnje. Međutim, mislim da se ne može baš svakome dogoditi da ne provjeri svoje osobne dokumente jedan, dva, tri dana, godinu, dvije, ali da svejedno sjeda za volan vozila i vozi. Iako to ne bi smio činiti. Ali nije u slučaju ministrice Žalac očito samo problem što ne haje za odredbe Zakona o sigurnosti prometa na cestama. Ona naprosto ne razumije da je njena dužnost puno veća od dužnosti svakog građanina Republike Hrvatske. Njena odgovornost ne da je manja, njena odgovornost je daleko veća. Kako kada vozi, tako kada pred svoju kuću parkira motorno vozilo vrijedno, recimo, 50.000 eura ili više, recimo marke Mercedes, za koje je, recimo, dnevni najam oko 1.200 kuna, što vam mjesečno dođe oko 36.000 kuna. Cirka dvostruko više nego što su njena mjesečna primanja. Ta ministrica mora znati da kada pred svojom kućom ima takvo vozilo, ona za to mora dati vrlo uvjerljivo opravdanje. Naravno, ako ministrica voli skupa vozila i ako si ta vozila može priuštiti, ona neka to čini. Ali ona za takvo ponašanje mora dati obrazloženje. Ta ministrica, nazovimo ju njenim imenom i prezimenom Gabrijela Žalac, mora znati da se ne smije skrivati iza svojih roditelja kada se od nje traži objašnjenje. Kada se od nje traži objašnjenje ne samo tog vozila, nego veze između nje i onoga u čijem je vlasništvu to vozilo. Ta ministrica mora znati da ne bi trebala petljati svoju obitelj i svoje roditelje, već da bi građankama i građanima Republike Hrvatske, medijima, morala jasno dati do znanja odakle je to vozilo kupljeno, kojim novcem, u kojem iznosu, u kojem vremenu. Morala bi, bio bi red, znati i vlasništvo vozila koje je pred njenom kućom parkirano nekoliko mjeseci. Međutim, ministrica to ne čini. I upravo zato što ministrica to ne čini, ovo više nije pitanje samo vozačke dozvole, ovo nije pitanje prometne nezgode, ovo nije pitanje vlasništva nad vozilom. Ovo je pitanje odgovornosti. Poštovane kolegice i kolege, pogotovo vi iz HDZ-a, svi smo svjesni da u Hrvatskoj političkoj odgovornosti ima sve manje. I zato je ovo što ću sada reći potpuno uzaludno. Ali to ne znači da ja to ne trebam izgovoriti. U svakoj normalnoj zemlji, a ja se nadam da Hrvatska to jest ili barem to želi biti, ovako ponašanje ministrice davno bi zaslužilo odlazak. A na vama, kolegice i kolege iz HDZ-a, je da to osigurate i pokažete da odgovornost za vas nije nepoznat pojam. Hvala. Imamo povredu Poslovnika, kolega Branko Bačić, izvolite. Zahvaljujem gospodine predsjedniče. Kolega Grbin je povrijedio članak 238. jer u svom nastupu puno insinuacija napada ministricu Žalac i traži njenu ostavku. Pri tome navodi kako je
potpuno neprimjereno i vožnja vozila bez produžene prometne dozvole. Kolega Grbin pri tome zaboravlja da je predsjednik njegove stranke, gospodin Bernardić, vozio u pijanom stanju dok je bio zastupnik, a kao nagradu dobio je povjerenje svih članova SDP-a jer je postao predsjednik SDP-a. Dobivate opomenu jer ste zloupotrijebili institut povrede Poslovnika. Ovdje nije bilo povrede Poslovnika. Tako da vas molim da stanemo. Idemo sada na osmu raspravu, to je Klub nezavisnih zastupnika. Poštovani kolega Tomislav Žagar, izvolite. Hvala poštovani predsjedniče Hrvatskog sabora, poštovane kolegice i kolege. U općini Nova Bukovica, to je općina s koja dolazim, postoji jedno mjesto, naziva se Gornje Viljevo. To je mjesto u 21. stoljeću, još uvijek nema asfalt. Svojevremeno je bila rasprava o tome treba li ravnatelj bolnice biti liječnik ili ekonomist. Ekonomist sasvim sigurno može izračunati isplativost liječenja nekog pacijenta, međutim, tko će reći članu obitelji da se njegovog člana obitelji ne isplati liječiti? Ova dva primjera govorim zato, još da dodam jednu sliku, bivši načelnik moje općine rekao jednom prilikom za ove stanovnike Gornjeg Viljeva, pa jeftinije bi bilo njih preseliti u matično mjesto nego im izgraditi asfalt. Ja sam bio dijete, tad sam doživio prve prosvjede, iako kažu da je to bio nedemokratski sustav, u tom nedemokratskom sustavu su bili vrlo oštri prosvjedi građana, jer se osnovna škola Vladimir Nazor u Novoj Bukovici trebala spojiti i postati područna škola osnovnoj školi Nikola Tesla u Miklaušu. Tome su građani žestoko suprotstavili, sjećam se još natpisa koji je stajao na staju zgradi općine na kojem je pisalo hoćemo školu sa tvrdim Č. Tad su i mene, sjećam se u školi, zezali kako tvoji stanovnici pišu krivo, ne znaju pravopis. Ja sam rekao pa upravo je to argument da škola treba. U to vrijeme je, ajmo reći ovako uvjetno, možda je Nikola Tesla bio jači od Vladimira Nazora, možda ja tako mislim, ali se to nije dogodilo. Nije se dogodilo da su ove dvije škole spojene. Kasnije su, a moram to ovako reći, nemam drugačije izraz, veliki Hrvati pod navodnicima promijenili ime škole Nikola Tesla, tako da nas ona više ne zove Nikola Tesla. I još da zaključim, ako bi to vrednovali sa nekog stajališta i sa STEM područja, onda bi sasvim sigurno škola Nikola Tesla imala bolje, više ovih kvalifikacija da bi postala matična škola u odnosu na Vladimira Nazora koji bi trebao onda postati područna škola. Ovo sve govorim zato što me iznenadilo i šokirao prijedlog ministrice, zapravo smjernice koje je poslao osnivačima o preispitivanju mreže škola u Republici Hrvatskoj. Neke stvari se ne mogu vagati, neke stvari se ne mogu mjeriti, neke stvari se ne mogu kupiti novcem. Evo samo na početku, da kasnije mi ne promakne, da kažem ministrice vrlo jasno, kako ona nazvala školu za život, ministrice, vjerujte, spremni smo i mi život za školu dati. Nećemo dopustiti da se ovaj način prema lokalnoj samoupravi odnosi ni Ministarstvo znanosti i obrazovanja. U redu je ovu temu staviti na stol, ali se ova tema ne smije stavljati pod stol. Dakle, ovim smjernicama ne znaju ništa općine, gradovi koji nisu osnivači. A pogledajte malo županije, što je siromašnija županija, to je manje osnivača. Na mojoj županiji osnivač je naravno samo županija i grad Virovitica. Čak niti grad Slatina ne zna što se događa, a pogotovo je grad Orahovica. Sve općine ne znaju što se događa i što piše u smjernicama. Ono što znamo, da se optimalna škola od 300 do 500 učenika i razredni odjel od 20 do 24 učenika. Piše u državnom pedagoškom standardu da bi učenik trebao imati 2,5 kvadrata prostora. Sve su to brojke, ali brojke ne čine život. Život u mjestima počinje prije svega od škole. Ako uzmete mjesto u školu, uzeli ste joj sve. Dakle, ministrice, razmislite dobro o tome i upravo je potpredsjednik Vlade, ministar Tolušić, svoju političku karijeru izgradio na gradnji malih škola. Ja sam tad došao čak s njim u sukob. Optužio me da sam ja protiv gradnje škole. Ja nisam protiv gradnje škola, ja sam da se ova tema stavi na dnevni red, ali ne na ovaj način, da se ne pita nikoga, nego da osnivač
donese odluku o budućoj sudbini i na kraju krajeva i svih općina i gradova, jer čemu onda služe naše općine kojih ima eto u RH ukupno jedinica lokalne samouprave 555 plus jedan 556. Dakle, ovu temu treba otvoriti, ali o njoj treba otvoriti široku raspravu, ne na ovaj način ispod stola, da to znaju samo osnivači kojima je to poslano, navodno su bili u veljači na sastanku kod ministrice, to nije dobar put. Škola je bitna u svakom mjestu, počevši od područnih škola, kažem evo koji je ministar Tolušić, na tome čestitam, gradio ih je puno, pa do matičnih škola koje isto znače život za mjesto. Jer ako postupimo po ovoj logici isplativosti, samo po broju učenika, onda možemo reći da ovu demografsku sliku Hrvatske želimo zacementirati, jer upravo škole mogu biti pokretači razvoja, upravo škole mogu biti motivatori i na kraju krajeva pokretači toga da se RH izvuče iz ovoga teškog stanja, jer tko će od mladih obitelji doći u mjesto koje više nema niti školu. Hvala. Hvala i vama. Idemo na zadnji klub zastupnika, Klub zastupnika HDZ-a, poštovana kolegica Željka Josić. Izvolite. Zahvaljujem predsjedniče, poštovane kolegice i kolege. Evo ja ću danas progovoriti o temi koja mene i kao majku i kao liječnicu, pa između ostalog i kao zastupnicu, je dosta, mogu reći, uznemirila u zadnjih nekoliko dana. To je tema o kojoj smo govorili već u nekoliko navrata u Hrvatskom saboru i kroz tematske sjednice odbora i na sjednicama Hrvatskog sabora, a to je nasilje u obitelji. Vrlo često pokazujemo kao društvo da smo osjetljivi ako se dogode neki veliki problemi. U ovom trenutku taj veliki problem je nasilje u obitelji i čini mi se kako je hrvatsko društvo se počelo sve više senzibilizirati s obzirom na ovu problematiku. Ono što se vidi i iz statistika određenih udruga, odnosno ono što brojne udruge koje se bave ovom temom, a surađuju sa našim resornim ministarstvima i sa samom vladom, upućuju je to da su najčešće zlostavljači muškarci, a najčešće zlostavljane žrtve su žene. Naravno, tu postoje direktne, odnosno ponekad i kolateralne žrtve, a to su djeca, na koje ovaj oblik, na koje nasilje najčešće utječe negativno na njihov psihosocijalni i psihofizički razvoj. Ono što trebamo svakako istaknuti, da se nasilje, svako nasilje se neće prijaviti. Na jedno prijavljeno obiteljsko nasilje ostaje čak negdje oko 10 neprijavljenih obiteljskih nasilja. I to je ono što nas treba doista zabrinuti. Jer svi mi koji se nađemo u prilici trebali bi i morali bi prijaviti nasilje. Dakle, ne odnosi se samo na one ljude koji su u prvom kontaktu, da li su to socijalni radnici, liječnici, već i svi građani koji se nalaze u tom trenutku kraj nasilja koje se događa. Naravno, svaka žrtva nasilja svoje nasilje ne prijavljuje iz straha. To je njihov najveći problem. Ponekad se javlja i pitanje njihovog povjerenja u same institucije. I to je ono gdje mi doista trebamo poraditi. U Hrvatskoj postoji 19 smještenih jedinica u koje se mogu zbrinuti žrtve nasilja i 6 SOS telefona. I u gradu Sisku postoji sigurna kuća. I u čestim razgovorima sa njezinom voditeljicom vidim koliko su njihovi smješteni kapaciteti maleni. Često sam se pitala znači li to da je u tom gradu i u našoj županiji i u cijeloj Hrvatskoj između ostalog toliko obiteljskog nasilja za koje mi u stvari niti ne znamo. I baš zato naglasila bi ono što me doista veseli, a to je da je ova vlada otvorila vrata svim inicijativama, udrugama, svima onima koji se bore po pitanju ove problematike. Ono što svakako treba naglasiti i što je samo Ministarstvo demografije istaknulo, da doista nam fali sigurnih kuća i obavezali su se da će u sljedećem razdoblju do kraja ove godine izgraditi novih 6 sigurnih kuća. Hoće li nam to biti dovoljno? To ćemo vidjeti. No, vrlo je bitno da oni doista poduzimaju brojne mjere kako bi se oduprli ovom problemu.
Najava SOS linije 24 sata dnevno, svih 7 dana u tjednu je nešto što je uistinu pohvalno. Isto tako, ne možemo reći kako je obiteljsko nasilje tema samo jednog ministarstva. To je tema nekoliko ministarstava i zato je bitno da su upravo potpisani protokoli između resornih ministarstava, ali isto tako i postupanje kada se dogodi, protokoli o postupanju kada se dogodi samo obiteljsko nasilje. No kako se nasilje ne bi dogodilo, tu svakako trebamo raditi na prevenciji i na edukaciji. Zato educirajmo našu djecu. Brojne udruge to rade, pravobraniteljice to rade, resorna ministarstva to rade. Škole bi isto tako trebale se uključiti u ovaj vrlo bitan problem. Ja kao majka jednogodišnjeg djeteta ću sigurno to raditi, a i vas, dragi kolege, pozivam da napravimo da naše žrtve mogu sigurno prijaviti nasilje, da svaki nasilnik bude adekvatno kažnjen i da jednostavno naše žene se više ne boje, a da djeca imaju sigurno djetinjstvo. Hvala vam. Hvala, ovim smo došli do kraja slobodnih rasprava i prelazimo na dnevni red. Prva točka danas je Prijedlog zakona o provedbi uredbe EU 2017/352 Europskog parlamenta i vijeća od 15. veljače 2017. o uspostavi okvira za pružanje lučkih usluga i zajedničkih pravila o financijskoj transparentnosti luka, prvo čitanje, PZE broj 595. Predlagatelj je Vlada Republike Hrvatske na temelju članka 85. Ustava Republike Hrvatske i članka 172. Poslovnika Hrvatskog sabora. Prigodom rasprave o ovoj točki dnevnog reda primjenjuju se odredbe Poslovnika koje se odnose na prvo čitanje zakona. Raspravu su proveli Odbor za zakonodavstvo i Odbor za pomorstvo, promet i infrastrukturu. Molio bih sada predstavnika predlagatelja da da dodatno obrazloženje. Poštovani Oleg Butković, ministar mora, prometa i infrastrukture, izvolite. Hvala lijepo gospodine predsjedniče. Poštovane saborske zastupnice i zastupnici, pred vama se nalazi Prijedlog zakona o provedbi uredbe 2017/352 Europskog parlamenta i vijeća od 15. veljače 2017. godine u uspostavi okvira za pružanje lučkih usluga i zajedničkih pravila o financijskoj transparentnosti luka. Ovo je prvi zakonodavni akt Europske unije koji se konkretno odnosi na luke. Dužina njegovog donošenja otprilike 10 godina pokazuje svu raznolikost funkcioniranja morskih luka u Europi. Navedenom se uredbom, koja je obvezujući izravno primjenjiv zakonodavni akt na razini Europske unije, želi uspostaviti jedinstveni zakonodavni okvir u području financiranja i naplaćivanja lučkih usluga na transparentan način i nediskriminirajućim osnovama. Ovim se nacrtom prijedloga zakona utvrđuju nadležno tijelo, postupak za rješavanje pritužbi, žalbi i formalnih pritužbi sukladno odredbama uredbe, te izvještavanje Europske komisije o istome, način provedbe savjetovanja s korisnicima luka i drugim dionicima, način objave odluka upravljačkih tijela luke, te propisuju prekršajne sankcije za kršenje uredbe, odnosno propisuju sve potrebne mjere radi osiguranja provedbe odredbi uredbe. Predmetna se uredba odnosi samo na morske luke transeuropske prometne mreže, koje upravljaju s više od 0,1% ukupnog tereta ili ukupnog broja putnika Europske unije ili poboljšavaju regionalnu dostupnost otoka ili perifernih područja, te se u skladu s navedenim predmetna uredba i ovaj zakon u Republici Hrvatskoj odnose na sljedeće luke: Rijeka, Pula, Šibenik, Zadar, Split, Dubrovnik i Ploče. I završno želim naglasiti da će se stupanjem na snagu ovoga zakona stvoriti pretpostavke za učinkovitu provedbu predmetne uredbe. Hvala lijepo. Hvala, imamo jednu repliku. Poštovani kolega Bunjac, izvolite. Hvala lijepa poštovani ministre. Ne znam da li vam je poznato, ali postoji vrlo veliki otpor na Pelješcu građana izgradnje trajektne luke Perna. O tome je već napravljeno cijeli niz inicijativa. Imamo i Facebook stranicu i web stranicu. Ljudi svakodnevno pišu. Oni se protive betoniranju obale u dužini, koliko sam shvatio, 450 metara u naseljenom dijelu Orebića. Žale se da je cijeli taj projekt napravljen zato da bi se zadovoljilo predsjednika kluba zastupnika HDZ-a, kojemu paše da na drugoj strani, dakle te linije na Korčuli, ovoga bude luka koja bi odgovarala njegovim
vlastitim interesima. Prema tome, kako komentirate taj bunt građana i ima li mogućnosti da se ta lokacija luke izmjesti kada budu napravljene maritimne i druge studije? Hvala. Hvala lijepo. Imamo povredu Poslovnika, kolega Bačić, izvolite. Zahvaljujem gospodine predsjedniče. Kolega Bunjac je povrijedio članak 238 Poslovnika Hrvatskog sabora, ničim izazvan, omalovažava mene osobno zbog izgradnje luke Perna na Pelješcu, pored Orebića. Navodeći kako se ta luka gradi, kako bi predsjednik Kluba zastupnika HDZ-a mogao jednostavnije doći na Korčulu. Pa bih samo rekao da je to gruba laž insinuacija, s obzirom da je lokacija te luke utvrđena puno prije nego što je Branko Bačić postao predsjednik kluba i saborski zastupnik. Hvala. Uopće. U redu. Ovo je jedna situacija koja je zaista sporna, jer ste čovjeka optužili za nešto bez ikakvih argumenata. Dakle, ja vam neću davati opomenu, niti ću kolegi Bačiću opomenu dati, jer se radi zaista o nečem što niste ničim argumentirali, a optužili ste ga i smatram da nije korektno. Izvolite, kolega Butković. Hvala lijepo, gospodine predsjedniče. Poštovani zastupniče, mi kroz operativni program konkurentnosti i kohezija Ministarstvo mora, prometa i infrastrukture financiramo čitav niz izgradnje luka na Jadranu. Do sada je potpisano 7 takvih ugovora o bespovratnim sredstvima, negdje ukupne vrijednosti oko 200 milijuna kuna. Uglavnom, u 100% slučajeva su prijavitelji tih projekata županijske lučke uprave i onda ministarstvo, naravno, gledajući da li je u prostorno-planska dokumentacija zadovoljna, odnosno da li postoji građevinska dozvola kojom bi se mogla graditi takva luka, i naravno ono što je osnovni uvjet da je u funkciji otočnog povezivanja, odobravamo takve projekte. Ako postoji bilo kakav problem na terenu, mi u suradnji sa županijskom lučkom upravom ili sa županom ili bilo kime ko želi razgovarati, naravno da su na vrata otvorena, mi još nismo odobili financiranje te luke. Ukoliko... Hvala ministre. Idemo sada na izvjestitelje odbora. Želi li netko od izvjestitelja odbora uzeti riječ? Ako ne, onda otvaram raspravu. Prvi je na redu kolega Branko Bačić, Klub zastupnika HDZ-a. Izvolite. Zahvaljujem gospodine predsjedniče, poštovani gospodine ministre sa suradnikom, poštovane kolegice i kolege zastupnici. Klub zastupnika Hrvatske demokratske zajednice podržati će Zakon o provedbi uredbe Europskog parlamenta i vijeća o uspostavi okvira za pružanje lučkih usluga i zajedničkih pravila o financijskoj transparentnosti luka. Ovim prijedlogom, kao što je to ministar i rekao, stvaraju se pretpostavke za ispravnu i učinkovitu provedbu ove uredbe kojom se na razini Europske unije želi uspostaviti jedinstveni zakonodavni okvir u području financiranja i naplaćivanja lučkih usluga, a koja se izravno primjenjuje od 24. ožujka 2019. godine u svim državama članicama Europske unije. Kao što je također ministar rekao, ovaj zakon, odnosno sama uredba, primjenjuje se na luke čiji promet mora iznositi više od 0,1% ukupnog tereta ili ukupnog broja putnika Europske unije, pa bi onda to podrazumijevalo da se u Hrvatskoj odnosi doista samo na luke od državnog značaja, a to su Rijeka, Pula, Šibenik, Zadar, Split, Dubrovnik i Ploče. Na taj način, dakle, danas ovdje ne možemo govoriti, odnosno sama se uredba ne odnosi na brojne druge luke, kako one od županijskog značaja, tako i na luke od lokalnog značaja. Ova uredba uspostavlja određene okvire kod postupaka dodjeljivanja koncesije na lučkom području, zatim daje mogućnost za ulaganje pritužbi na postupke davanja koncesija. Isto tako nastoji se postići određena razina konkurentnosti među pružateljima lučkih usluga u smislu onemogućavanja dominantne pozicije. Također se omogućava davanje pritužbi na rad pružatelja usluga. Isto tako dijelom se odnosi i na onemogućavanje nedozvoljenih državnih potpora izvan javnog sektora. Dosta ovoga je bilo pokriveno različitim zakonima, a sada to ovdje se konkretno odnosi samo na luke. Naime, ovom se uredbom utvrđuje nadležno tijelo, a to je Ministarstvo pomorstva, odnosno Ministarstvo mora. Propisuju se prekršajne odredbe za kršenje uredbe, te se utvrđuje postupak za rješavanje
pritužbi i žalbi, uređuje se način provedbe savjetovanja s korisnicima luka i drugim dionicima te se utvrđuje način objave odluka lučkih upravljačkih tijela. Samo lučko upravljačko tijelo jest lučka uprava, u konkretnom slučaju radi se o državnim lučkim upravama u Rijeci, Puli, Šibeniku, Zadru, Splitu i Dubrovniku i Pločama, kojim je propisano kako i na koji način u to upravljačko tijelo raspolaže koncesijama, raspolaže i upravlja samom lukom. Jasno da kad je u pitanju postupanje lučke uprave, kad je u pitanju postupanje upravno vijeće i sam ravnatelj lučke uprave, kad govorimo o postupanju lučkih uprava, onda je jasno da u Hrvatskoj postoji Zakon o pomorskom dobru i morskim lukama, kojim zakonom je definirano kako i na koji način postupaju u određenim okolnostima, pa tako i onima kojima je ova uredba nadležna, upravna vijeća, odnosno lučke uprave. U tom smislu očekujemo da ćemo brzo biti svjedoci kako će Vlada u Hrvatski sabor uputiti Zakon o pomorskom dobru i morskim lukama, kojim ćemo i sukladno i ovoj uredbi, a i sukladno novim okolnostima u svim lukama od državnog značaja, ali tako i u drugim lukama u Hrvatskoj, uspostaviti sustav gospodarenja samom lukom i kad je u pitanju koncesionar, ali kad je u pitanju promet teretima, odnosno putnicima i održavanje lučke infrastrukture i lučke suprastrukture. Ono što je možda još važno reći kad govorimo o lukama na koje se ova uredba referira, onda moramo reći dakle, da te luke u pravilu jesu na početne ili krajnje, ovisi kako se gleda, određenih koridora. Bilo da su oni europski koridori, bilo da su to luke koje se nalaze na važnim prometnicama u Republici Hrvatskoj. Ono što bih pri tome dodao, to je da u Europi postoji 9 prometnih koridora, 3 od njih odnose se na Hrvatsku, dakle 5. koridor i to primjerice 5B koji počinje ili završava u Rijeci, 5C koji počinje ili završava u Pločama, 10. koridor koji je cestovni koridor koji prolazi kroz Hrvatsku, transverzalni koridor i jedan jedini riječni koridor u Europi, to je 7. koridor koji praktično predstavlja rijeku Dunav i koji prolazi kroz Vukovar. Dakle, od tih najvažnijih točaka, najvažnijih prometnih koridora, mi u Hrvatskoj participiramo na 3 koridora, što onda ostavlja mogućnost jasno za lakše financiranje svih projekata, bilo onih u riječkom sustavu, bilo ne u željezničkom sustavu, bilo onih koji su u cestovnom sustavu. Prema tome, važna je ova uredba i iz te činjenice što mi govorimo o lukama koje su uglavnom na važnim europskim ili nacionalnim koridorima. Ministar je u replici malo prije kolegi Bunjcu odgovorio i na činjenicu da kad već govorimo o lučkom sustavu, premda to konkretno se ne odnosi upravo na 5-6 spomenutih luka, to je projekt Ministarstva mora, prometa i infrastrukture koji se odnosi na poboljšanje prometne povezanosti hrvatskih otoka, a kojim se projektom omogućuje izgradnja potpuno novih luka ili dogradnja, odnosno rekonstrukcija postojećih luka koje su u funkciji prometnog povezivanja hrvatskih otoka. Pa tako je malo prije spomenuta, ne znam što je izazvalo kolegu Bunjca, luka Perna, luka koja je na poluotoku Pelješcu, koja jest jedna od luka koje je Županijska lučka uprava nominirala Ministarstvu mora, prometa i infrastrukture da se sredstvima europskih fondova izgradi potpuno nova luka, jer postojeća luka u središtu općine Orebić, u središtu naselja Orebić apsolutno je neprikladna s obzirom da u ljetnim mjesecima itekako postoji velika gužva u samome Orebiću i onemogućava se normalan život Orebića. I još davno prije, ima već 20 godina, da je u prostornom planu kako općine Orebić, tako u županijskom prostornom planu definirana nova luka na lokaciji Perna, za koju su luku izrađene sve odgovarajuće studije, izdana lokacijska dozvola, građevinska dozvola i očekuje se da se s potpisivanjem ugovora o financiranju izgradnje te luke konačno riješi ta luka u samome Orebiću, ali s druge strane, što je vrlo važno, ona je usko vezana za izgradnju
obilaznice Orebića, na taj način bi se doista od gužvi i prometa oslobodilo samo naselje Orebić, što u ljetnim mjesecima itekako predstavlja veliko opterećenje. No nije samo ova luka u pitanju, kad govorimo o izgradnji luka na području Dubrovačko-neretvanske županije, tu su još i druge luke i na Korčuli i na Lastovu i na Pelješcu. Prema tome, pozdravljam i donošenje ovog zakona s jedne strane, ali s druge strane i projekte koje ovo ministarstvo radi kad je u pitanju izgradnja lučkog sustava u RH, pogotovo onog dijela lučkog sustava koji je u funkciji brodskog pomorskog prometa prema hrvatskim otocima i doprinosi kvalitetnijom prometnom povezanosti hrvatskih otoka. Klub zastupnika HDZ-a podržati će ovaj zakon kako ga je predložila Vlada. Hvala. Zahvaljujem. Prije nego što krenemo dalje, molim vas da pozdravimo učenike i učenice Mješovite industrijsko-obrtničke škole iz Karlovca. Dobrodošli. Sada bi trebao pojedinačno govoriti kolega Maras, međutim nije u sabornici pa gubi pravo govora. Onda idemo na drugu raspravu, a to je kolega Miro Bulj. Izvolite. Hvala lijepo predsjedniče. Uvaženi ministre sa svojim suradnikom, kolegice i kolege, govorimo znači o provedbi uredbe, o zakonu uredbe Europskog parlamenta i vijeća iz 2017. Znači uspostavljamo okvir, sad je kolega Bačić govorio, koji je kroz uredbu Hrvatska obavezna provoditi. Međutim, kad govorimo o lukama, onda je dobro spomenuti trenutno stanje, što se događa sa tim našim lukama, gdje je strateške luke, kao što je Luka Gaženica, gdje je Hrvatska uložila zajedno sa cestom povezan više od 2 milijarde kuna, kao Pelješki most, a u biti na 30 godina data je turskoj tvrtki na 20 godina za 30 milijuna kuna. Što znači 1,5 milijuna kuna, kompletna luka je otišla Turcima u ruku, gdje je Hrvatska država uložila znači 2 milijarde kuna. Kad govorimo o 2 milijarde kuna, onda govorimo sa povezanošću ceste sa autoputa na direktnu luku. Zadarska luka je značajna kao i brojne druge luke. Međutim, mi do danas imamo sa tematsku sjednicu, ne znamo šta je s tim ugovorom koje je ministarstvo forciralo i guralo u interesu turske tvrtke. Vjerojatno je to i lučka uprava dole zadarska ili tko to se vodi, županijska. Postavljaju pitanje Zadarne, zbog čega nešto gdje država uložila 2 milijarde i 200 milijuna kuna dato nekome u koncesiju na 20 godina 1,5 milijuna kuna godišnje. Postavlja se pitanje zbog čega to Hrvatska država radi, zbog čega radi protiv interesa i toga kraja Zadarske županije i naše države, jer ogromna su ulaganja dole, evo ministar će posvjedočiti da su dole ulaganja ogromna u vrlo bitnu stratešku luku koja se nalazi na središtu Jadrana, to je Zadarska luka, koja je potrebita. Prometna infrastruktura, samo je u prometu na spoj Zadar 2 je uloženo negdje oko 600 milijuna kuna. Znači 1,5 milijarde kuna je negdje uloženo, 1,6 milijarde za izgradnju luke Gaženica i plus ova cesta koja je u biti poveznica na autoput, koja je na strateškom položaju, koja je vezana sa svim prometnicama. Rekao je kolega Bač malo pre da na tri najbitnije znači prometna koridora Hrvatska se kosi, ali luka Zadar i Gaženica je vrlo značajna za Republiku Hrvatsku i zbog čega nikako nisam dobio odgovor. Mi smo imali tematsku sjednicu doli i županijski vijećnici i gradski vijećnici i postavljaju svi pitanja kako županu, kako upravi lučku i kako ministarstvu. Imali smo tematsku sjednicu na kojoj ministar nije bio, drago mi da nas ovdje, da nam odgovori. Zbog čega 2 milijarde kuna, zbog kako će se kontrolirati tu, da li će se tu prodavati možda domaći proizvodi na tim brodovima za što smo izgradili tu luku koju budu dolazili tu kruzeri. Kako ste vi to iskontrolirali? Ko će utjecati na to? Da li će to povećati standard dole ljudima, našim građanima? U obimu za uloženo. Evo ja bih ministra pitao što je sa lukom Gaženica, sa koncesijom, zbog čega tako mali iznos turskim vlasnicima koji su u Dubrovnik imali namjeru u neizgrađenu doći pa nisu, dole nisu taj posao odradili jer je dole očito lokalna samouprava shvatila da nemaju, da nemaju dobre namjere, a ovdje ste dali
2 milijarde i 200 milijuna kuna uloženo u luku, dali ste nekome za 1,5 milijuna kuna godišnje na 20 godina 30 milijuna kuna. Pa dajte odgovorite ovdje javnosti Dalmacije, Zadarske županije, i čiji su to interesi? Jer jednostavno ovdje kao da je novac taj dio većinski otišao negdje ispod stola. Pa ne možemo dati za 1,5 milijuna kuna godišnje negdje što smo uložili 2,5 milijarde kuna, 2 milijarde 200 milijuna kuna. Pa to je ogroman kompleks, to je najznačajnije, to bi trebalo biti glavni razvojni projekat cijele županije, a da dobit izvlači strana turska tvrtka. Evo ja vas zamolio da ministre odgovorite. Evo ja pitan i zbog javnosti i zbog tematske sjednice koju sam sazvao, gdje su bili i županijski vijećnici Zadarske županije i vijećnici Zadra grada koji su tražili pitanje na ove odgovore, mi na ta pitanja nismo dobili do danas odgovor. Zbog čega turskoj tvrtki se pogodovalo protivno javnom interesu Zadra, Zadarske županije i Republike Hrvatske, jer je Zadarska luka strateška luka, ponavljam. Uložilo je se u nju kao i u Pelješki most, a data je nekome godišnje za 1,5 milijuna kuna. Stranom investitoru. Stranom, to jest nije investitor, nego data je koncesija stranom vlasniku na 30 godina. Evo, ja dalje ne bi širio, ali bi govorio sam često o našem pomorskom dobru, o lošem upravljanju, ne samo lukama, plažama, i da se milijarde izvlače. Zbog čega ste dali džabe Turcima na upravljanje nešto da je Hrvatska država uložila 2 milijarde i 200 milijuna kuna vlastitog novca? Odgovorite ovo ne radi Mira Bulja, nego radi javnosti Dalmacije, Zadarske županije, a i cijele Hrvatske, jer je naše more i naše luke su značajne za razvoj Hrvatske, a ne da nam neko izvlači novac. Hvala lijepo. Imamo dvije replike. Prva je poštovana kolegica Glasovac, izvolite. Hvala lijepo gospodine predsjedniče. Kolega Bulj, pitanje koje vi postavljate, postavila sam i ja na jednoj od sjednica, odnosno na aktualnom satu, ministru Butkoviću. Odgovor nisam dobila. Znači, već godinu i pol dana ne može se saznati zbog čega je luka Gaženica, u koju je država, odnosno hrvatski građani, uložila 1,6 milijarde kuna. Ako izuzmemo sva ona ulaganja i pristupne ceste, ukoliko ubrojimo i sva druga ulaganja koja se vežu na luku, onda dolazimo točno do ovog iznosa kojeg ste vi rekli, 2 milijarde, a luka je dana u koncesiju iz ugovora, iz čijeg ugovora je vrlo razvidno i jasno da se tih 2 milijarde kuna, čak ni desetina tog iznosa, neće isplatiti kroz razdoblje na koje je luka dana u koncesiju. Međutim, u Zadru, nažalost, ovo nije prvi i jedini slučaj gdje se nešto što je građeno ili samo doprinosima ili novcem poreznih obveznika daje privatnicima zapravo bez. Hvala vam. Odgovor, izvolite. Kolega Glasov, da, dole su dosta političke opcije aktivne, postavljaju vijećnici u županiji ta pitanja i gradskim vijećima. Vi ste postavili ovdje, ja sam tražio tematsku sjednicu odboru za promet koja je održana, ali nismo dobili odgovor zbog čega u nešto što je sa infrastrukturom uloženo 2 milijarde i 200 milijuna u visini Pelješkog mosta. Zbog čega je to, zbog čega i se to dalo na 30, za 30 milijuna da na 20 godina. Znači godišnje 1,5 milijuna kuna. To je doslovno u Zadru nekoliko kafića, tolika bi bila renta godišnje da se iznajmi. Ko je omastio brkove, mi pitamo? Gdje je novac? Zbog čega je država taj novac ulagala da bi Turci uzimali novac koji nisu bili poželjni u Dubrovniku? Tko su ti ljudi? Ko je pogodovao ti ljudima? Pa čemu služi ta županija, ministre? Ko je pogodovao? To se postavlja pitanje koje ne postavljam ja. Evo, postavila je kolegica, a i brojni drugi naši županijski vijećnici i ljudi su iz lokalne razine, ali ne dobijamo odgovor. Hvala. Idemo sad na drugu repliku. Poštovana kolegica Grozdana Perić, izvolite. Kolega Bulj, ako ste pratili što se događalo u postupku natječaja, onda ste mogli vidjeti da je dva puta objavljivan natječaj za koncesiju terminala. Dakle, cijeli prostor nije dobio u koncesiju turska tvrtka. Prema tome,
Isto tako, ta je luka od državnog značaja, a Lučka uprava Zadar je objavila ugovor na stranicama gdje ga možete vidjeti jako dobro, gdje postoji varijabilni i fiksni dio, gdje je predviđeno da to bude home port luka, dakle da se tu događa ukrcavanje, da se tu radi opskrba kompletnih brodova koje imaju najmanje 5000 ljudi na svakom brodu i o tome treba govoriti. Dakle, koncesionar ovdje terminala preuzima i sve troškove održavanja terminala, a to lijepo možete vidjeti u samom ugovoru. Hvala vam, odgovor izvolite. Bili ste na odboru za promet, bio sam ja i bili su ljudi, to jest vijećnici županijski i gradski koji su to poticali. Činjenica da na to niti jedno, mi nismo dobili pitanje zbog čega je se dala koncesija na nešto što je se uložilo ključni objekat, 2 milijarde i 200 milijuna kuna, ključna strateška luka u Republici, dala je se Turcima koji će imati ogromnu dobit i koji neće na tim terminalima kod u kruzer promovirati hrvatsku janjetinu u vašem zaleđu, neće sigurno u zaleđu Zadra niti kilograma, nego će biti turska janjetina koja neće promicati hrvatske interese, nego turske interese. Vjerujte mi da će turske interese, jer Turcima je neko pogodovao protiv interesa Zadra, Zadarske županije i neko je ovdje debelo mastio brkove. 2 milijarde i 200 milijuna kuna za 1.600.000 godišnje mi ćemo dati u koncesiju. Za jedan strateški projekat, pa to je katastrofa. Mi samo tražimo od ministra ogovor. Zbog čega tako mali iznos? Hvala. Nemamo više replika, pa idemo na novu raspravu pojedinačnu. Kolega Branko Bačić, izvolite. Zahvaljujem gospodine predsjedniče, poštovani gospodine ministre, poštovane kolegice i kolege. Malo prije sam u ime kluba govorio općenito o ovome zakonu, kojim se jedna europska direktiva provodi kroz hrvatsko pomorsko zakonodavstvo i direktno se odnosi na funkcioniranje lučkog sustava u Hrvatskoj. Tad sam rekao da je dobro i da čim prije u Hrvatskome saboru, a na tome ministarstvo intenzivno radi, donese prijedlog zakona o pomorskom dobru i morskim lukama, kojim će se između ostaloga razviti i ostale obveze, propisati ostale obveze koje imaju svi sudionici u lučkom sektoru, pa u tom smislu i lučke uprave na koje se odnosi ovaj prijedlog zakona. Točno je, dakle, da bi se ova uredba mogla provoditi u određenim lukama, te luke moraju ispuniti minimum kriterija, to je da se u njima odvija 0,1% ukupnog prometa, bilo tereta, bilo putnika, na razini čitave Europske unije, pa onda se to podredno odnosi i na Rijeku, i na Pulu, i na Zadar, i na Šibenik, i na Split, i na Dubrovnik, i na Ploče. U tom kontekstu je moguće govoriti jasno i o ostalim aspektima, ne samo onima na koje se ovaj zakon referira, nego i na ostalim aspektima poslovanja lučkog sustava. U Hrvatskoj je lučki sustav uspostavljen još 1995. godine Zakonom o morskim lukama, kojim je zakonom propisano da s jedne strane postoje lučke uprave kao državne agencije koje upravljaju lučkom infrastrukturom i s druge strane postoje koncesionari koji su nužni sudionici u lučkom sustavu jer država se upravlja nigdje na svijetu, pa se tako onda nema potrebe niti u Hrvatskoj baviti gospodarskim djelatnostima. Ona lukom upravlja, ona propisuje kriterije, a onda na tržište prepušta određene djelatnosti, prije svega lučke djelatnosti, ali i druge gospodarske djelatnosti koje obavljaju koncesionari i kroz svoj vid gospodarenja, kroz konkurenciju nastoji se ta naknada za obavljanje lučkih djelatnosti učiniti nižom kako bi krajnji korisnici, a to su brodari, to su špediteri, to su putnici, ako hoćete, to su svi korisnici usluga u lučkom sustavu, kako bi onda ti koncesionari koji su dobili na javnom natječaju mogućnost obavljanja koncesije tu uslugu učinili što jeftinijom. To je svugdje u svijetu propisano i to je Hrvatska država još tamo 90. godina utvrdila kako i na koji način će se u Hrvatskoj upravljati lučkim sustavom. I to je iznimno dobro uređeno u Hrvatskoj, postoje lučke uprave kao tijela koja brinu o lučkoj infrastrukturi. Ta je infrastruktura, posebno kad se odnosi na lučki sustav, iznimno skupa. Najskuplje je graditi u moru. Nema niti jedne investicije koja na određeni iznos radova košta tako skupo kao što koštaju morski radovi.
Pa u tom smislu samo ću spomenuti da u ovih 6 državnih luka koje sam malo prije naveo, RH već godinama provodi iznimno skupe projekte, među njima i Gaženica, ali ako ćemo krenuti od sjevera, onda je to u luci Rijeka gateway projekt gdje je investicija čak i veća nego ova u Gaženici za izgradnju kontejnerskog terminala i na Brajdici i drugog na Zagrebačkoj obali, da se provodi projekt Gaženica, projekt oko 210 milijuna eura, 220 milijuna eura koji podrazumijeva kompletnu izgradnju ogromne luke koja je praktično direktno spojena sa autocestom, sa željeznicom i ta luka je itekako smještena na vrhunskom prostoru središta Jadrana i ima ogroman potencijal za razvoj. Ali Gaženica nije samo putnički terminal koji je koncesioniran ovom koncesionaru i koji je dobio koncesiju samo za taj putnički terminal, nego je Gaženica puno više od toga. Gaženica je ribarska luka, Gaženica je teretna luka, Gaženica je prije svega luka koja je u funkciji prometnog povezivanja otoka Zadarske županije i koja je omogućila još kvalitetnije prometno povezivanje hrvatskih, odnosno otoka u Zadarskoj županiji. Prema tome, ovaj dio koji se nosi na Gaženicu i za kojega je kolega Bulj rekao da je koncesija za korištenje putničkog terminala milijun, ne znam koliko je on točno rekao, ali točan je iznos 1.628.000, nije jedina naknada koju će plaćati koncesionar. To je još daleko od njegovih obveza koje će on morati plaćati državi kad bude u potpunosti stupilo na snagu taj koncesijski ugovor i obavljala se djelatnost. Jer se tu govori još, to je fiksni dio, to je ono što on mora plaćati, poslovao, ne poslovao, poslovao loše, poslovao dobro. On će tu naknadu lučkoj upravi morati plaćati, to je prihod lučke uprave koja će onda taj prihod moći ulagati u još podizanje novih sadržaja u samoj lučkoj upravi, već je on dužan plaćati i varijabilni dio od 12% ukupnog prihoda koji ostvari u tom poslovanjem tog terminala kad se govori o lučkim djelatnostima i 6% kad se govori o ostalim gospodarskim djelatnostima kojima će se taj koncesionar baviti, a ono što će on plaćati mora se vratiti u lučki sektor. Ne može lučka uprava tim sredstvima raspolagati kako ona hoće, već oni moraju biti u funkciji daljnog poboljšanja kvalitete lučke infrastrukture u luki Gaženica. Nadalje smo radili u luci Šibenik, koja je također luka na koju se ovaj zakon odnosi. Rađen je projekt izgradnje putničkog terminala na gatu Vrulje, koja izgradnja putničkog terminala omogućuje da u Šibenik danas mogu uplovljavati ogromni veliki kruzer i na taj način dižu turističku ponudu samoga Šibenika, a i doprinose daljnjim novim financijskim sredstvima kako luke, tako cijelog grada Šibenika i županije, jer zna se koliko i na koji način jedan putnik koji dolazi na kruzeru otprilike negdje oko 70 eura dnevno koristi u luci u koju dolazi. Novi projekti su u luci Split. Luka Split je izgrađena sa brojnim novim gatovima i time je poboljšana operativnost same luke, kako one gradske trajektne luke, tako i sjeverne luke. Veliki, ogroman projekt se radi u luci Ploče. Integracija trgovine i transporta u luci Ploče, opet kolega Bulj, to je investicija gotovo 2 milijarde kuna, gdje je izgrađen kontejnerski terminal, gdje se gradi terminal za rasute terete, gdje je kompletni novi ulaz u samu luku definiran i to je također ogromna investicija koja se financira sredstvima države, odnosno uz jamstvo države, u sredstvima kako lučke uprave, tako u države, ali i značajnim ulaganjima, primjerice u luci Ploče, značajnim ulaganjem samog koncesionara, a to je u luci Ploče. Teško je, gotovo nemoguće, ne samo u Hrvatskoj, u bilo kojoj luci, osim u velikim svjetskim lukama kao što je Šangaj, ne znam, Hamburg, Rotterdam i tako dalje, omogućiti da mali promet koji jest, može osigurati toliko novaca da sam koncesionar može, malo prije rekao sam, financirati iznimno skupe radove. Ali da biste vi promet privukli, vi morate kao država omogućiti lučku infrastrukturu da tu se brodovi prevezuju, da donose teret, da donose putnike, pa da onda temeljem lučkih pristupa i naknada koje ubire kako koncesionar, tako lučka uprava, može se graditi ta skupa infrastruktura. Kada bi jedini kriterij ekonomske opravdanosti bilo gospodarska opravdanost koja će se ostvariti u kratkom vremenskom periodu, korištenje određene lučke infrastrukture, nikad niti jedna država, nikad niti jedna lučka uprava ne bi sagradila metar rive, jer je to nemoguće u kratkom vremenu opravdati. A da ne govorim da je lučki sustav poticatelj gospodarskog razvoja. Govori se da na jedan dolar koji dođe u luku Rijeka kroz kontejner, 20 dolara ostvaruje cijeli sustav koji je na
na taj kontejner navezan. Bila su to, da je to su Hrvatske autoceste, bila su to Hrvatske željeznice, bila su to špediteri, bila su to drugi korisnici sustava u luci. Prema tome, kad vi gledate prihod lučke uprave, taj prihod nikad ne bi opravdao investiciju izgradnje jednog metra rive, ali s obzirom da je on poticatelj gospodarskog razvoja cijele regije u kojoj ta luka ima svoje sjedište, time postaje opravdana svaka kuna izgrađena u Gaženicu, u bilo koji dio rive i gatova i lučke infrastrukture u Gaženici. Prema tome, da bi se moglo potaknuti dolazak kruzera primjerice u Zadar ili primjerice u Dubrovnik, bilo je potrebno napraviti jako puno predradnji kako onih kako izradom dokumentacije, izradom studija, kasnije javnim natječajima osigurati dovoljno sredstava da se te luke izgrade, a kad se one izgrade, onda će sam po sebi polako uz pametno upravljanje tom lukom polako početi dolaziti i teret i putnici. Zato kada gledamo ulaganja u luke, ono nikad ne bi bilo opravdano kad bismo gledali koliki je prihod lučke uprave, ali kada se gleda koliko taj objekt, ta riva, ti gatovi donose sredstava cjelokupnom sektoru koji je oslonjen na lučki sektor, onda svaka lipa uložena u lučki sektor vremenom postane opravdana. Zbog toga i razvijene države i grade lučki sustav, jer lučki sustav donosi promet, donosi putnike, donosi kune, donosi novce i sve razvijene države ogromne novce danas ulažu u lučki sustav, pa prema tome i ovaj zakon koji sad propisuje bolje postupanje sa koncesionarima svakako je dobrodošao. Hvala. Hvala. Tri replike. Prvi je kolega Stričak, izvolite. Hvala predsjedniče Hrvatskog sabora, ministre, kolegice i kolege. Kolega Bačiću, nedavno su se mediji raspisali o novom kineskom putu svile, odnosno o interesu Kineza za srednju Europu i u tu svrhu planiraju uložiti milijardu i 130 milijuna dolara ulaganja za taj novi takozvani kineski put svile. Na uskom području Jadrana tri države, tri luke, Riječka, Tršćanska, Koparska. I upravo vezano na vašu raspravu, da kada bi gledali sami trošak izgradnje luka, da su upitne, ali kad se gleda širi kontekst prometa i tog novog puta svile, poslije željeznicom do Srednje Europe, smatram i slažem se s vama da je svaka kuna opravdana. Hvala. Odgovor, izvolite. Zahvaljujem gospodine predsjedniče. Kolega Stričak, čitao sam ovo o čemu ste vi govorili. To su te tri sjeverne hrvatske tri luke sjevernog Jadrana, Trst, Kopar i Rijeka. I mogućnost da Rijeka participira na tom putu svile koji je najavljen, odnosno na tom nastavku puta svile koji bi sad činio dio pomorskog prometa, bilo je prethodno potrebno u luku Rijeka uložiti ogromna sredstva u podizanje lučkih kapaciteta, lučke infrastrukture. To ono što sam malo prije rekao, to je taj projekt Rijeka Gateway projekt gdje izgrađene su praktično dva velika kontejnerska terminala, jedan na Brajdici koji je dograđen i drugi na Zagrebačkoj obali. I ta činjenica da primjerice Zagrebačka obala će omogućiti dolazak velikih kontejnerskih brodova 7. i 8. generacije sa 7-8 tisuća kontejnera i više, praktično je vjetar u leđa upravo luci Rijeka i gradu Rijeci i Primorsko-goranskoj županiji, a svakako i cijeloj Hrvatskoj. Hvala. Kolega Bulj, izvolite. Hvala. Kolega Bačiću, jasno da je luka u Zadru strateška i da je ulaganje ne samo u infrastrukturu oko nje, te puteve, ceste, poveznice, ona je značajna. Ona je u srcu našeg Jadrana i ona je vrlo bitna. Međutim, zbog čega cijelo vrijeme lokalni vijećnici, udruge, lokalne institucije upozoravaju na netransparentnost postupka gdje je uloženo 2 milijarde i 200 milijuna kuna ukupno sa infrastrukturom u jedan projekat dat na 30 godina, na 20 godina za 30 milijuna gdje će biti ogromna dobit Turcima. Znači, ovdje će se izgledati, to vam je slično kao i teleoperateri, ogromna dobit i odlazi stranim investitorima, kao u energetici, vjetroelektrane, vjetroparkovi, odlazi strancima, tako i ovdje. I ovdje nije dat odgovor, niti na tematskoj sjednici koju sam sazvao,
nisam dobio odgovor zbog čega je za ovako mali novac dala strateška luka stranoj turskoj tvrtki. Odgovor na repliku. Zahvaljujem gospodine potpredsjedniče. Kolega Bulj, dakle ja mislim da sam vam dijelom odgovorio, a više od mene, pa se ja na to nisam htio referirati, rekla je kolegica Grozdana Perić. Dakle, dva puta je raspisan natječaj za koncesioniranje putničkog terminala, u drugom se natječaju javio budući koncesionar, dao je najpovoljniju ponudu, ta ponuda je rađena na temelju parametara koliko i na koji način se može očekivati prihod tog putničkog terminala. Ali sve nas, to možemo staviti na stranu, ako je lučka uprava, a to je, evo, rekla je kolegica Perić, na svojim web stranicama objavila ugovor, integralni tekst ugovora, onda ja ne znam što bi još trebalo biti transparentnije. Ako je potrebno, bilo bi dobro da se ravnatelj lučke uprave dođe na samu sjednicu odbora za pomorstvo i da nas upozna sa ugovorom koji je tu planiran. Nama odredbe poslovnika to omogućavaju. Zastupnica Perić zatražila je repliku. Evo, kolega Bačić, dakle, 24.000 kvadrata je terminal koji je koštao 24 milijuna eura i od tog ukupnog prostora 2/3 prostora koristi koncesionar, a 1/3 sve ostale popratne javne službe. A troškove održavanja plaća koncesionar uz ono redovno što je u ugovoru definirano, da stalna godišnja naknada je 1.628.000 kuna plus 12% bruto prihoda putničkog prometa po putniku i 6% od bruto prihoda teretnog i drugog gospodarskog prometa luke. Dakle, sve je to dodatno uz ovih 1.628.000. Odgovor na repliku. Zahvaljujem gospodine potpredsjedniče. Poštovana kolegice Perić, dakle, ja sam u svojoj pojedinačnoj raspravi rekao da ulaganje od 2 milijarde kuna, koje je doista veliko, u Gaženicu ne podrazumijeva izgradnju samog terminala. Terminal je, kao ste vi sami rekli, koštao 100 puta manje, a s druge strane on je sada koncesioniran. Međutim, preostali dio Gaženice čini snagu luke Zadar, jer ima ogroman broj privezišta, gatova, služi za prometno povezivanje otočana, odnosno otoka Zadarske županije. Nadalje služi kao ribarska luka i snažan je potencijal za razvoj Zadra i Zadarske županije. U tom kontekstu su te 2 milijarde kuna bile opravdane ulaganju u Gaženicu, a ovo je tek jedan segment na kojemu će morati koncesionar sukladno ugovoru plaćati svoje obveze koje, kao što ste vi sami rekli, nisu mali, da pače o tome će vjerojatno više reći i ministar. Hvala. Hvala. Za pojedinačno sudjelovanje u raspravi javio se zastupnik Josip Borić. Hvala lijepo, uvaženi potpredsjedniče, uvaženi ministre sa suradnikom. Pa evo, želim ja nešto reći o Zakonu o implementaciji uredbe o uspostavi okvira za pružanje lučkih usluga i zajedničkih pravila o financijskoj transparentnosti luka. Evo, čuli smo danas da ima i onih koji se zalažu za transparentnost u upravljanju lukama, ali su protiv zakona. Tako da ja ne vidim velike smisla da raspravljamo sa kolegom Buljom oko ove teme, jer on vjerojatno nije ni pročitao naziv ovog zakona, to jest uredbe koja se treba implementirati, donesena 2017. godine, koja jasno govori što je bit ove uredbe, znači integracija u učinkovit prijevozni i logistički lanac transeuropske prometne mreže. Znači, napraviti od onih luka koje udovoljavaju na osnovnom kriteriju koji je postavljen, da se integriraju u zajednički, znači transeuropski sustav prometne mreže kad govorimo o pomorskom prometu. Točno piše ili je razrađeno u svega 14 članaka na što se odnosi uredba, znači ograničenje broja pružatelja lučkih usluga, gdje se postavljaju pravila na koji način treba doći do onoga o čemu govorite, kolega Bulj, zatim na koji način rješavati pitanje pristojba, savjetovanje, to jest transparentnost svakog poteza kojeg radi onaj koji upravlja sa lukom, pa onda imamo pritužbe, žalbe itd. itd. Sve piše unutra. Ali mi onda odslušamo predavanje kako je netko napravio ili uložio u neku luku 2 milijarde kuna i nekome se to dalo za badave.
da se s time upravlja. I sve lažno, i sve neistinito. I naravno, što dalje, sad moramo se objašnjavati između nas što pomorski promet znači za RH. Kad gledamo nekoliko vidova prometa, znači pomorski, cestovni, zračni, željeznički, pa jedino taj pomorski promet na neki način jako i dobro funkcionira, to jest gledano u onome što ostvaruje u prijevozu putnika i tereta, jasno pokazuje da je svake godine bolji od prethodne godine. Da je postavljen sustav koji funkcionira, sustav s kojim se upravlja i koji nije nastao za ove vlade, nego se razvija već punih 30 godina, a naslijedio je i nešto sustava iz one bivše države. Tako da danas možemo reći da imamo 6 državnih luka, Rijeka, Zadar, Šibenik, Split, Ploče i Dubrovnik i 22 županijske lučke uprave, od kojih neke pokrivaju samostalno čitavu županiju, a neke su županije osnivale pojedinačne lučke uprave, poglavito Istarska i Primorsko-goranska. I na taj način postavljen je sustav da bi promet tereta i putnika mogao normalno funkcionirati. Ovaj zakon samo dodatno kroz jednu uredbu propisuje pravila transparentnosti, prije svega upravljanja lukama i područja. Kako razgovarati s nekim koji ne razlikuje pristan, trajektnu rampu ili rampu od terminala ili luku cjelokupnu sa svojim sastavnicama. Danas zaista ovo slušamo već ovdje jedno 20 puta smo slušali kako netko proveo natječaj i nije pitao nekoga što smije ili ne smije, ali oni sve znaju unaprijed. Ono što je važno reći da ova vlada također, posebno ministarstvo, ulaže velika sredstva u onaj sektor županijskih lučkih uprava. Državne na jednu, zaista veliki dio od Rijeke, znači posebno teretni promet, dva projekta, Brajdica i Zagrebačka obala. Čuli smo od kolege Bačića dio koji se tiče Luke Ploče, Dubrovnik, Split također, Šibenik, znači u sve luke država ulaže, ne bi li stvorila uvjete da se taj prostor što više koristi. Što rade male sredine? Također pokušavaju možda pronaći bolje lokacije ili izmjestiti svoje luke u neki prostor gdje im se ne događa da u vremenu kada su preopterećene možda brojem turista ili sezonskih putnika koji dolaze najviše u toku ljeta, jednostavno dolazi do začepljenja mjesta i traže rješenja da maknu i izmaknu takvu infrastrukturu iz centralnih dijelova tih malih urbanih sredina. Što je u tome loše? Onda čujemo optužbe, nećemo ovdje luku, nećemo ondje luku, ali taj sustav se dograđuje. Za to postoje lučke uprave, postoje prostorni planovi koji ih definiraju i bez toga nema dalje. Tako da sve ove priče, a čuli smo koliko se ulaže ove godine, znači preko 200 milijuna samo iz europskih fondova i svaka čast, evo, hvala ministru što ste uspjeli i taj segment ugurnuti u programe europskih fondova, da se i taj prostor popuni, da neke trajektne luke koje možda nisu izgrađene na dobrim mjestima, kao što je ne znam Tkon, pa da se možda kroz proširenje, dogradnju ili još bolje infrastrukturne uvjete, što bolje uspostavi, ne znam, recimo linija između Tkona i Biograda. Tako da, krenuti stalno s razmišljanjem da što god ova država radi, radi krivo ili loše, jednostavno više je to teško slušati jer postoje zaista zastupnici koji se valjda jutro bude nezadovoljni sa svojom državom u svakom pogledu. Svaki zakon ne valja i ništa u ovoj državi ne valja. Mislim da to su loše rasprave i ne vode onome što je cilj, a i ovog zakona u kojem jasno piše u naslovu da mu je cilj financijska transparentnost luka. Znači da se postavljaju pravila na koji način se svi oni koji su dužni baviti se sa lukama i s njihovim radom moraju ponašati u budućnosti. I onda čujemo da su protiv toga, ali uglavnom, kažem, imaju milijun primjedbi, ali nisu, kažem, ni pročitali o čemu se radi. Mislim, i postavlja se pitanje zašto gradimo uopće? Pa zato što nismo imali valjda. Znači, da smo imali sve savršeno naslijeđeno, možda nešto ne bi trebali graditi. Ali nama danas za razvoj fali lučka infrastruktura i kad pogledamo ukupne prihode koje sada već imaju lučke uprave, možda županijske lučke uprave, oni su višestruko veći nego što su to bili u trenutku kad su osnivani tamo negdje početkom 2000-ih godina. Ti iznosi su već neprepoznatljivi. Oni sada ne upravljaju samo s trajektnim lukama, oni upravljaju cjelokupnim lučkim područjima gdje se pomalo uvodi reda, pa čak i one, ne znam, male privatne mulove ili male pristane ili što ja znam, što sve nećemo naći na obali i na otocima. Znači,
postoje obveze, postoje ugovorne obveze između ljudi, plaćaju se vezovi, plaćaju se znači nekakve obveze da bi se uopće lučka infrastruktura mogla održavati. Postoji znači prostor da se sustav razvija i zbog toga ga treba promatrati razvojno, a ne samo kritika zbog čega smo nešto ovo ili ono na neki način napravili. Pa pogledajmo zračne luke, koliko se ulaže u zračne luke, Dubrovnik, sada Split, napravljena nova zračna luka ovdje u Zagrebu itd. Pa to odmah generira određenu razinu putnika više. Sigurno ti ljudi koji to rade ne stvaraju planove gradnje ili grade da bi stvarali gubitke. Ali da je luka isplativa samo trenutkom izgradnje i ona je sama po sebi treba biti, pa toga nema nigdje kao infrastruktura. Koliko može se izračunati, koliko je donijelo, ne znam, izgradnja nekog trajektnog pristaništa novaca? Pitanje. Da li da bi, ne znam, mi smo gradili evo u mojoj općini novu trajektnu luku koja je koštala preko 30 milijuna kuna, ali tamo se već događa promet koji generira, ne znam, Jadroliniji promet u dva pravca koji iziskuje, ne znam, nekih ili zarađuje se ili je dohodak negdje 15 milijuna kuna. Pa vjerojatno to luka može omogućiti. Da nije bilo takve luke, ne bi bilo trajekta od, ne znam, koji može voziti 100 vozila i ne bi bilo takvih prihoda. Znači, promatrajmo infrastrukturu u njezinoj svrsi, a to je da pruža samo uvjete, a ne da zarađuje sama po sebi i ona to ne može. Kao što mogu možda autoceste, zato jer prolaskom kroz njih moramo nešto platiti od točke A do točke B. Nema zarade na, ne znam, čekališnom platovu, ali ga moraš imati da ne bi bilo nereda u luci ili da se ne dogodi u sezoni, kažem, začepljenje pojedinih urbanih cjelina. Na taj način treba promatrati infrastrukturu i kažem, evo, bravo ili svaka čast ministarstvu što su zaista velika sredstva, posebno fondova EU, usmjerila upravo u lučku infrastrukturu, ali i ovu zračnu infrastrukturu, tako da mislim da imamo jedan dobar ritam u tom dijelu da iz godine u godinu možemo bilježiti bolje rezultate i uspjehe. A kažem, pomorski sektor po svim pokazateljima je najstabilniji u odnosu na sve ostale i pokazuje iz godine u godinu bolje rezultate. To znači da davno donesene strategije su dale svoje rezultate, a svaki ministar i ministarstvo ili vlada je tu da čini poboljšanje. I kad govorimo o tom terminalu, imali smo jedno rješenje koje je bilo postavljeno u 2013. ili 2014. kada se zalagalo da se terminal ne gradi, nego da to bude nekoliko malih kontejnera i da Luka Gaženica na tome funkcionira. Neki su smatrali da je to dovoljno, neki drugi su rekli da to nije dovoljno. Pokazat će vrijeme tko je bio u pravu. Ja ne sumnjam tko je bio u pravu i mislim da je za čestitati onima koji su uporno radili na tom projektu jer će tek budućih 10 i 15 godina pokazati što ta luka može pružiti ne samo Zadru nego i cijeloj Republici Hrvatskoj. Zastupnica Glasovac javila se za repliku. Kolega Boriću, da mi ne biste pripisali da imam nešto protiv ulaganja u luke, ja ću navesti samo da recimo kad govorimo o konkretnom slučaju Zadra, da je lukom od državnog interesa ovu luku proglasila vlada Ivice Račana. Drugo, od 1,1 milijarde kuna ukupno uloženih do kraja 2015. godine, 900 milijuna kuna uloženo je za vremena vlade Zorana Milanovića. Sad prvo da otklonimo to da ja imam nešto protiv ili SDP nešto protiv ulaganja u luke. Međutim, postavlja se logično pitanje, zašto se daje u koncesiju nešto gdje je uloženo 2 milijarde kuna novaca hrvatskih građana, ne samo terminal, nego i međunarodni promet, zar Hrvatska ne može imati interes od te luke da ona nadzire međunarodni promet i gospodarske, odnosno komercijalne usluge koje se nude na te 2400 metara četvornih terminala u Zagrebu. To mene zanima. Zašto država Hrvatska ne vidi interes u raspolaganju tim prostorom? Zastupnice Glasovac, isteklo je vrijeme. Molio bih vas da se držite predviđenog roka trajanja replike. Odgovor na repliku. Hvala lijepo. Kolegice Glasovac, ja sam rekao evo pri kraju svoje rasprave da ste vi taj interes Republike Hrvatske htjeli riješiti kroz nekoliko kontejnera. I sad ne razumijem zašto ste protiv toga, zašto ste sada protiv toga da se sa jasnim i transparentnim ugovorom, znači u kojem jasno piše kolika je fiksna naknada, tj. Kolika je ona iznos, znači koje se godišnje mora svakako platiti, plus ono što se ostvaruje od svih ostalih prihoda upravo od tog koncesionara. Pa vjerojatno u nekih 20-30 godina će vjerojatno ta brojka zasigurno dosegnuti iznos koji je možda uložen u taj terminal, ako ne i više.
I sigurno nitko nije to radio na način da je sjeo s nekim i rekao, dobro, koliko daješ, toliko dajem i svi smo zadovoljni. Pa valjda su rađeni nekakvi izračuni i nekakve projekcije što bi nešto značilo i koliko nas prihoda zadovoljava da bi u nekom razdoblju to ostvarili ili povratili nazad u smislu kad smo već ulagali u infrastrukturu. Ali kažem, kad ste vi to riješili kroz tri kontejnera, mislim da nema potrebe dalje. Hvala. Odgovor na povreda Poslovnika, izvolite. Zastupnik Borić povrijedio je članak 238, stavak 1, 2, 3, 4, 5, 6, jer svojim ponašanjem kojim promiče laž narušava dignitet Hrvatskog sabora. Nikakve kontejnere u Gaženici nitko nije htio graditi. Danas kako izgleda terminal, to je upravo onako kako je zamišljen da izgleda, a ne po vašem planu, kako ste vi htjeli graditi, kako ste gradili ceste, tunele, da pola pijete, pola šarcu dajete, prenapuhujete cijene i dijelite provizije. To smo spriječili, isteklo vam je vrijeme. Isteklo vam je vrijeme. Prvo, povrede Poslovnika nije bilo. Upoznati ste s tim, kao što je rekao predsjednik Sabora, da iznošenje neistina nije povreda Poslovnika, a vi ste kao klub također glasovali za taj Poslovnik, pa bih molio da se toga i držite. Zastupnik Šuker javio se za repliku. Rekli da izgradnja infrastrukture preduje za nešto. Da smo se mi držali ovoga kao što neki danas raspravljaju, onda mnogi otoci bi bili praktički odsječeni od svijeta. Nijedan trajekat ne bi mogao pristati na te otoke, a razvoj turizma i sve ono što se dogodilo na otocima u proteklih 10-15 godina naprosto bi bilo nezamislivo. Dakle, infrastruktura je preduvjet da bi se nešto napravilo. Ako to neko ne razumije, onda je pretpostavka da se stavljaju kontejneri, pretpostavka da se može neko napraviti bolje od nekoga, međutim, vrlo bitno je gledati dokumente i akte koji su potpisani, stoga se sve vidi i sve se može iščitati. Odgovor na repliku. Kolega Šuker, pa upravo je kolegica Glasovac, kaže, kad je bila u poziciji da odlučuje što s tom lukom Gaženica, je podržavala ono o čemu je bivši ministar Hajdaš Dončić stalno govorio, da to preveliko i da tamo treba napraviti par kontejnera, da to zadovoljava potrebe te luke, jer su oni samo smatrali primarno kao lukom poveznicom sa nekoliko zadarskih otoka, jer se promet, prijevoz putnika prebacio, znači, i automobila u Gaženicu iz centra Zadra. I naravno, oni su zaustavili taj projekt, nekoliko godina smo izgubili, znači, da bi taj projekt već trebao biti davno gotov i već je to trebalo sve funkcionirati, ali evo, došla je ova vlada, riješila je, hvala i ministarstvu i ministru koji su to gurali dalje i vjerojatno će vrijeme pokazati, kao što ih u svemu demantiralo, da će ih demantirati u tim njihovim promašenim vizijama ili načinima na kojima treba pristupati upravo ovakvim infrastrukturnim projektima. Povreda Poslovnika, zastupnica Glasovac. Kolega Borić povrijedio je članak 238, kaže omalovažava ili vrijeđa predsjedatelja i druge zastupnike. Ne samo mene, nego i sve druge zastupnike vrijeđa teza da je netko zaustavio projekt gradnje luke, a svi bili na otvorenju gdje je prvi trajekt pristao u tu luku. Pa to vrijeđa ne samo zastupnike, nego inteligenciju, naprosto ljudsku inteligenciju. Prestanite to raditi. Otvorena luka za vrijeme naše vlasti, vi kažete da je zaustavio. Zastupnice Glasovac, ja vam izrečem opomenu jer ste zlouporabili Poslovnik. Vjerujem da ste spremni na nju, kao što bih i ja bio kao zastupnik da progovaram iz klupa, ali je jasno da nije povrijeđen Poslovnik. Iskoristili ste Poslovnik da biste replicirali. Ja se moram pridržavati pravila. Zastupnik Lončar zatražuje repliku. Hvala potpredsjedniče. Kolega Boriću, nije smisao ove rasprave da bude cilj i ono što je luka u ovom momentu najvažnije, a to je da će povećati promet, kako putnički, tako i teretni. Ja kao zaposlenik luke, 14 godina sam radio u luci i znam sve u detalj. Međutim, puno njih ovdje priča, a nisu upoznati sa troškovima koje ona zapravo za sobom ima. Svi troškovi koji su u ovom momentu potpisani sa i kroz koncesiju će upravo biti u nadležnosti koncesionara.
a u ranije doba prije Domovinskog rata 30 i više posto se odnosilo samo na održavanje luke, što u ovom momentu toga neće više biti. Hvala. Odgovor na repliku. Hvala lijepo. Kolega Lončar, pa svi mi koji živimo dnevno, znači s problemima i lokalnih sredina, pa i lučka uprava koja živi sa svojim problemom zna što je trošak i održavanje, ali jednostavno neki ne žele to razumjeti i stalno smatraju da je bilo što što oni izgovore u stvari jedina istina i da to tako stoji. Nije istina, sve je transparentno, jasno je pokazani ugovor i sve ostalo. Kad smo već ovu raspravu u jednom dobrom uredbi koju implementiramo kroz zakon, gdje upravo inzistiramo na transparentnosti upravljanja cijelom područjem luke i svih ostalih segmenata, onda su oni protiv toga, znači da bude transparentnije i bolje. Cijelo vrijeme govore protiv toga, a zalažu se za transparentnost. Znači mi ne razumijemo što oni žele, u stvari od ovog zakona koji je sasvim jasan u svega 14 članaka i u svakom segmentu pokazuje pravila kako se u budućnosti ponašati kad se zakon donese sa nekoliko ovih naših većih luka koji udovoljavaju ovim kriterijima koji su postavljeni. Ništa drugo. Zastupnik Miro Bulj govorit će u ime kluba MOST-a nezavisnih lista kao završnu riječ. Hvala lijepo potpredsjedniče, uvaženi ministre, kolegice i kolege. Evo da, govorimo o uredbi koji se implementira Europskog parlamenta i vijeća od 2017. godine. I naravno kad govorimo o transparentnosti luka, o pravilima zajedničkim pravilima financijske transparentnosti luka, naravno da se postavlja ono pitanje kako mi upravljamo tim našim prostorima, koliko je se ulagalo u taj prostor i ja sam ovdje otvorio pitanje luke Gaženica na ovoj točki dnevnog reda jer je to jedan veliki upitnik. Upitnik nad nečim gdje je država uložila 2 milijarde i 200 miliona što je iznadato turskim koncesionarima na 20 godina za 30 milijuna kuna, što znači za 1,5 milijuna kuna godišnje. Nekoliko kafića da iznajmite u Zadru, veću bi vrijednost imali godišnju, uvaženi ministar. Zbog toga sam zajedno sa županijskim vijećnicima Akcije mladih i Mosta, gradskim vijećnicima, tražio tematsku sjednicu, jer ti ljudi su tražili godinama, godinama su tražili da im se odgovori zbog čega se netransparentno želi dati u koncesiju ova luka, strateška luka napravljena na pomorskom dobru u interesu Republike Hrvatske, gdje će dobit dobivati, kao što je u telekomunikacijama najveća dobit, ministre, u rukama znači stranog teleoperatera, tako i sektor energetike, tako sada žele i pravo služnosti, ja sam dao zakon, pribaciti na Hrvatske ceste i provući kroz Hrvatske ceste, da lokalne samouprave imaju manje 500 županijske lokalne samouprave, županijske uprave za ceste, da imaju manje do 500 milijuna kuna godišnje. Tako i u ovome slučaju. Zbog čega je jedna investicija, strateška luka, značajna za Republiku Hrvatsku, u koju je uloženo milijardu i 600 miliona, plus 600 miliona u prometnu infrastrukturu, na najznačajnijem i najljepšem na središtu Jadrana, data turskoj stranoj tvrtki i dobit odlazi njima u džepove. Usporedite 2 milijarde i 200 miliona sa 1,5 milijuna kuna godišnje koji će oni davati ili za 20 godina će uprihodovati se 30 milijuna kuna. I to je dopalo tursku tvrtku. Tko je tu podmazan? Pa mi nismo dobili odgovore na to. Ovo nije pitanje Mira Bulja, ovo je pitanje lokalnih i regionalnih političara i naroda Zadra i Zadarske županije i Dalmacije. I to pitanje je bilo aktualizirano i na tematskoj sjednici koju sam inicirao prije godinu dana. I nismo dobili odgovor. To je značajna tvrtka. Ta luka, ona mora producirati razvoj, ne samo Zadarske županije, ne samo Ravni Kotara, Šibenskog zaleđa i Like, nego Dalmatinske zagore. Jer ja volio da na tim kruzerima bude naša janjetina na stolu ponuđena. Vjerujte mi da će biti turska. Vjerujte mi da će biti sve tursko. Vjerujte mi da pogodite stranim investitorima, isto kao što se tiče energetike, pa danas, sad danas očekuje poskupljenje 30% za gospodarstvo i poduzetništvo, a 8% za kućanstvo. Zašto? Zato što strani investitori izvlače dobiti i u energetici,
u vjetroelektranama, u obnovljivim izvorima, tako će biti i ovdje. I ministre, mi od vas očekujemo odgovor da nam pojasnite zbog čega je stranom investitoru, turskoj tvrtki pogodovano, dosta je se uložilo u autoceste, dosta je se puta vaše ministarstvo bojalo tunele i pribojalo, dosta ste vi izobećavali Dalmaciji na splitskoj dole, u Splitu na Vladi brojne projekte, godinama ste ih obećavali, vi i vaši prethodnici, jedino što ste postavljali kamenje temeljce, davao sam vam ovdje amandmane, davao sam amandmane koji su realni bili za projektnu nastavak projektnih dokumentacija da se to počne graditi i spoj našeg zaleđa Dalmatinske zagore i Knina i Sinja i Drniša i Imotskog i Ravča-Drvenik. Ništa od toga nema. Vjerujte mi da će to samo sada biti da dođete dole pred izbore i da vi još pojedete ono stada što je ostalo janjaca umjesto poticanja u predizbore i da pokupite dole glasove. Narod od vas očekuje rješavanje problema i razvoj i poljoprivrede, a ne pogodovanje i poljoprivrede i gospodarstva, a ne pogodovanje stranim kompanijama kao u mojem slučaju. 2 milijarde i 200 miliona dali ste u koncesiju Turcima za 1,5 milijuna. To nije bilo ni za vrijeme Pašaluka kad je bio hvala prije napada na Sinj Turak. Isteklo je vrijeme. Zastupnik Tomislav Žagar zatražio je završnu riječ u ime Kluba nezavisnih zastupnika. Hvala potpredsjedniče Hrvatskog sabora, poštovani ministre sa suradnikom, kolegice i kolege. Iskoristit ću ovu završno izlaganje u ime kluba da ukažem na jedan problem koji je aktualan i koji je u tisku objavljen. Naime, riječ je o Luci Rijeka. Da pročitam samo par stvari koje su bitne da bi razumjeli u čemu se ovaj problem sastoji. Kaže, ukupan promet Luka Rijeka d.d. iznosio je 2.534.422 tone prošle godine. Pritom je zabilježen pad prometa u najprofitabilnijim segmentima poslovanja. Generalni teret pao je za 17%, kontejnerski promet u dijelu koji se odnosi na Luku Rijeka bez kontejnerskog terminala Brajdica, odnosno tvrtke Jadranska vrata, smanjen je za 16%, a promet drva smanjen je za 3%. Ukupno statistiku donekla spašava rasuti teret s rastom od 7%, no on je generalno po jedinici tereta manje isplativ od ostalih vrsta tereta u Luci. Dakle, upozorava se jedno stanje koje nije dobro u Luci Rijeka i unatoč tome što država ima 25% vlasništva u Luci Rijeka, unatoč tome što mirovinski fondovi imaju 30% i unatoč tome što je u tijeku smjena uprave, budući da je ministar ovdje, zanima nas hoće li se doista nova uprava birati po načelima stručnosti ili će se nastaviti ovako, jer prema napisima medija vidimo da je bivša uprava na čelu sa Poljakom imala ogromne plaće, to su reda veličine 7000 eura plus određene beneficije. Samo on je imao veću plaću od cijele bivše uprave. Hoće li država, da kažem ovako manirima dobrog gospodara, pratiti što se događa u Luci Rijeka, jer ako se ovo nastavi umjesto planiranog uzleta, Luka Rijeka bi mogla doći još ozbiljnije poteškoće, Luka Rijeka bi mogla izgubiti određene do sad operatere koji su tamo upravljali i u Luku Rijeka se ne ulaže. Ministre, dok ste ovdje, ako možete komentirati i dajte nam nove informacije što zapravo ministarstvo tu može i treba učiniti. Hvala. Zastupnica Grozdana Perić govorit će kao završnu riječ u ime Kluba zastupnika HDZ-a. Poštovani ministre, poštovani kolegice i kolege, bitno je u svemu ovome reći onako kako je stvarno stanje, dakle da je Luka Gaženica luka od važnog državnog nacionalnog značaja proglašena prije evo već skoro 20 godina, da je sustavno ulagano na način da postane, da izvuče dio prometa koji se događao i bio je vrlo frekventan u samom gradu, a bila je potreba da se on izmjesti, dakle, za potrebe lokalnog značaja, ali isto tako i međunarodnog značaja.
Sama koncesija, odnosno kad pogledate na stranicama Lučke uprave Zadar, onda ćete vidjeti koliko koncesionara ima za samo to područje. Dakle, nije samo jedan koncesionar i nije to turski koncesionar, nego niz koncesionara koji obavljaju različite promete i usluge. U samoj tarifi, kad pogledate koje postoje i ono što Lučka uprava naplaćuje, onda se vidi koji prometi i koji prihodi se mogu ostvariti po putniku, po samom vozilu i po samom teretu. Dakle, ono što treba reći da, još jedan put, posao same usluge, dakle, obavljanja kruzera, odnosno prometa brodovima, mogu obavljati samo one tvrtke koje za to su dostavile ponudu. Dva natječaja su bila, na prvom natječaju nije bilo ponuda, na drugom natječaju je izabran koncesionar koji će dakle obavljati tu uslugu. Već je do sada rečeno koji je to iznos nominalni fiksni plus onaj koji je varijabilni, koji donosi nove prihode. Dakle, cilj je da onaj, svako se mogao javiti na taj natječaj, pa i naša tvrtka, pa i gospodin Bulj se mogao javiti na natječaj i obavljati taj posao, ako to zna raditi. Dakle, taj posao se mora znati raditi, mora se moći i dovesti one kvalitetne firme koje će na ovu luku zapravo kanalizirati toliki promet i toliko putnika koje će onda multiplikativno djelovati na razvoj samoga grada. Cilj sa ovim koncesionarom je bilo da ova luka postane homeport luka, dakle luka u kojoj će se kompletno opskrba brodova vršiti u samoj luci, a to znači da svi proizvodi našeg kraja i šire mogu i moraju doći na upravo te brodove. Prema tome, ovdje kada neko paušalno govori o tome da to neće biti ovaj ili onaj proizvod, onda to govori onaj koji ne zna i ne zna kako se obavlja takav promet, a niti zna posao koji se na takav način uopće događa. Prema tome, jako je važno upravo spomenuti taj varijabilni dio koji kada donese promet, donese putnike i donese brodove, zapravo omogućava ogromno onda multiplikativno djelovanje na samu značaj i same luke, koja u ovom slučaju nikako ne može biti predmet na ovakav način istrage što se događalo, jer se ono sustavno događalo preko 15 godina i da pače sa nekim rješenjima koja su bila ponuđena prije kao kvalitetnija, smo izgubili zapravo jedan mandat da je ta luka mogla postati puno prije u funkciji, a to je najmanje 4 godine za koje se izgubilo projektiranje novog objekta. Hvala. Terminala. Povreda poslovnika, zastupnik Bulj. Hvala lijepo predsjedniče. Kolegica Perić je povrijedila članak 238. gdje uporno tvrdi da mi ne znamo kako se u biti upravlja lukama. Ma ne, vi znate bojati tunele, vi znate upravljati lukama, vi znate voditi EU fondove, vi znate razvijati naš, vi znate upravljati energetikom, zato je 2/3 Hrvatske prazne. I nemojte misliti da samo vi znate bojati tunele i tolike cijene. Bilo je tu puno tvrtki koje su propale, a znali su bojati tunele, znaju upravljati lukama, jer to je naše zastupnik pomorsko dobro. Nije ovo pomorsko dobro kao što je zastupnik bio Zlatni rat. Znači, zastupnik Bulj, isteklo vam je vrijeme, molim vas,
Zastupnik Bulj, ok, iskoristili ste Poslovnik za repliku, zaslužili ste opomenu, vjerujem da ste na nju i računali u trenutku već kad ste se i javili. Zastupnik Bunjac javio se u ime Kluba zastupnika Živog zida za završnu riječ. Hvala lijepa potpredsjedniče Sabora, uvažene kolegice i kolege, poštovani ministri. Znači, htio bih još jednom napomenuti da su građani Pelješca revoltirani i ljuti zbog toga što se gradi nova trajektna luka Perna, gdje će se u samom centru naselja, štoviše u turističkom kompleksu, betonirati plaža u dužini od 450 metara, čime će se, dakle, praktički uništiti turizam toga mjesta na nekoliko godina, a istovremeno problem prometa kroz Orebić neće biti riješen. Oni smatraju da je potrebno napraviti zaobilaznicu i napraviti trajektnu luku izvan naselja, najbolje na onoj lokaciji gdje se planira graditi most Pelješac-Korčula. O tome postoji toliko snažan otpor da ponavljam još jednom, ne samo da su osnovane brojne Facebook stranice, nego i čak i udruga Plavi zid koja se bavi isključivo tim problemom. Oni su više puta urgirali na županiju, načelnik općine ih ne želi odgovoriti ništa na pismeno, ne želi uopće s njima komunicirati. Jučer je tamo bilo, recimo to tako pod navodnicima, problema, da ne velim da je bilo nereda. I ti ljudi su jako zainteresirani da komuniciraju s nekim u ministarstvu, pa ukoliko ste vi, poštovani ministre, spremni primiti te građane i saslušati ih, oni bi vam bili jako zahvalni. Ja vam s te strane prenosim, znači, poruku, idemo reći, gotovo cijele Pelješačke obale, da se onda pokuša ili pronaći novo mjesto za tu luku ili u najmanju ruku da se pokuša ta luka suziti, jer oni smatraju da nema nikakve potrebe da takva ogromna luka, znači 450 metara, se nalazi u samom centru mjesta. Eto, toliko od mene, hvala lijepa. Ministar će dati završnu riječ u ime predlagatelja. Hvala lijepo gospodine potpredsjedniče. Dobro, poštovane kolegice saborske zastupnice i zastupnici, najprije zahvaljujem se na sudjelovanju u današnjoj raspravi. Dužan sam možda nekoliko odgovora vezano najprije što se tiče zakona o provedbi uredbe. Tu nije bilo nikakvih niti primjedbi, niti prijedloga koji bi mijenjali ovaj prijedlog zakona, odnosno ono što smo i predložili u samom zakonskom prijedlogu. Tim zakonom ćemo zapravo jasnije i pokazati transparentnost svih naših luka i pretpostavke za učinkovitu provedbu predmetne uredbe koju smo dužni implementirati. I tim zakonom ćemo i naše luke integrirati u učinkovit prijevozni logistički lanac, transeuropske prometne mreže itd. Bit će sve učinkovitije, transparentnije i u tom smislu zahvaljujem svima na raspravi. Što se tiče možda nekoliko stvari oko Gaženice, dosta je toga rečeno ovdje i u samoj raspravi. Svaki klub zastupnika, svaki zastupnik ima pravo na svoj stav, ali ja sam dužan kao ministar reći, budući da sam i osobno provjeravao i upoznavao se sa tim predmetom, kao što sam to činio i u Luci Gruž u Dubrovniku, gdje je poništen na kraju postupak, ovdje u Luci Gaženica nije bilo nikakvih povreda toga postupka i onaj ko tvrdi da je ovaj postupak netransparentan, onaj koji tvrdi da je taj postupak takav da smo mi nekome nešto dali, kad kažemo mi, onda je to lučka uprava, državna lučka uprava Zadar i upravno vijeće koje je donosilo odluke, ne govori istinu. Taj natječaj je bio transparentan, obavijesti o natječaju su bile objavljene u međunarodnim časopisima, tako da je svatko mogao se javiti na taj natječaj i u jednom zakonitom, transparentnom postupku je donijeta odluka o odabiru koncesionara i tu povrede nikakve nije bilo.
kao što je to bilo u slučaju Luke Dubrovnik, odnosno Luke Gruž. Drugo, reći da je ukupna vrijednost ulaganja u Luku Gaženica jedno, ulaganje u putnički terminal je sigurno manje nego ukupno ulaganje u Luku Gaženica, a znamo što je sve u Luci Gaženica građeno, u infrastrukturu i suprastrukturu itd., ko što je građeno i u nekim drugim našim lukama. Tako da generalizirati to i reći da je prihod od 1,5 milijuna kuna, to je fiksni dio, postoji varijabilni dio, postoje lučke pristojbe, znači postoji ukupni efekt i ukupni prihodi koji je kud i kamo teže pobrojati i nisu 1,5 milijuna kuna, ne stoji i naravno svaki zastupnik, svaki klub ima pravo na svoj stav, ali ja kao ministar sam dužan ovdje to istaći. Gledajući sve naše luke i koliko je uloženo u sve naše luke, prvenstveno u luku Rijeka, a onda i u Gaženicu i u druge naše luke, govorio je kolega Bačić o tome, naravno da na prvi pogled to su veliki iznosi, ali država bez ulaganja u infrastrukturu, bez ulaganja u pristup lukama, evo mi smo nedavno potpisali ugovor za D403 gdje Europska unija financira pristupnu cestu Zagrebačkoj obali koja ne bi imala smisla bez pristupne ceste, Bogu hvala osigurali smo sredstva iz Europske unije pa nam je to olakšalo, ne bi bila i neće biti razvoja tih luka. Znači da sve vlade koje su donosile odluke u tom smislu i u tom pravcu, mislim, ja sam kao ministar uvjeren da su donosile ispravne odluke, a što se tiče Luke Gaženica, od samoga početka, kada su se odobravali krediti od strane međunarodnih kreditnih institucija, onda se je znalo da će se za djelatnosti na putničkog terminala raspisati natječaj o koncesiji. To nije ničiji proizvoljna odluka ni jednog ministra, ni ovog sadašnjeg, ni onog prije njega, to se znalo od samog početka i slijedilo se kontinuitet svih odluka oko Luke Gaženica za koju sam kao ministar uvjeren da ima svoju perspektivu i da će gradnja Luke Gaženica, putničkog terminala, evo mi smo sad bili nedavno s premijerom dole, gradit će se i ribarska luka koja će sigurno pomoći, pogotovo na srednjem Jadranu našim ribarima, pomoći da se ta cijela luka kao jedna cjelina razvija u jednom pozitivnom pravcu što svi skupa zajedno očekujemo. Ponavljam, postupak nije bio netransparentan, ukoliko vi imate bilo ko od vas, bilo kakvih saznanja da je nešto, kao što vi kažete, podijeljeno, zamračeno, vi ste dužni to ljudi prijaviti, ali ono što sam ja vidio kao ministar, taj postupak je bio transparentan i u njemu nije bilo nikakvih stvari da bi se eventualno on trebao poništiti ili bilo što napraviti od strane ministarstva. I završno, što se tiče Luke Perna, ja ću primiti te ljude, slobodno im recite da se jave, ja ću ih saslušati. Nijedan projekt koji nema jedinstvenu potporu na terenu, nećemo gurati i nećemo naravno raditi bilo šta kontra ljudi. Dole postoje prostorni planovi, postoje odluke općine ili grada, postoje odluke županijske skupštine, znači to je jedan postupak u kojem su svi građani i političke stranke uključeni i trebaju biti uključeni, tako da vi slobodno možete tim ljudima reći da ću ih ja primiti u ministarstvo i saslušati njihovo razmišljanje oko Luke Perna. Hvala vam lijepo. Hvala. Prije nego nastavim, molio bih da pozdravimo učenice i učenike Prirodoslovne škole Karlovac koji su danas s nama ovdje na galeriji. Za repliku na završnu riječ ministra prvi se javio zastupnik Nikola Grmoja. Poštovani ministre, evo svjedočimo jutros natpisima u medijima o tome kako obitelj ministrice Žalac plaća za jedan automobil, odnosno za najam automobila dnevno jednu cifru preko 1000 kuna Jolly Autolinu, tvrtci znači sa sjedištem u Šibeniku. I ovako malo sam ovdje pretraživao, gledao, vidim da je preko kohezijskih fondova ta tvrtka Jolly Autoline, znači a to je, vi ste se hvalili time u Splitu, isporučila znači 20 zglobnih autobusa
znači ukupno vrijednost 74 milijuna kuna, 85% tog novca iz kohezijskih fondova, time ravna ministrica Žalac. Zanima me kako to komentirate i vidite li tu nekakvu poveznicu, znači između te isporuke, te vrijedne nabave i ovog automobila, i možda postoji li tu određeni sukob interesa? Odgovor na repliku. Poštovani gospodine zastupniče, Ministarstvo mora, prometa i infrastrukture, ne Ministarstvo regionalnog razvoja, je otvorilo jedan program dodjele bespovratnih sredstava za 9 hrvatskih gradova za nabavku autobusa za javni gradski prijevoz. Jedan od gradova je grad Split, čiji je vozni park, kao i u drugim hrvatskim gradovima, ali posebno u gradu Splitu, prosječne starosti ne znam koliko desetaka godina i u vrlo lošem stanju. Mi smo potpisali ugovor, ja sam ga potpisao sa tvrtkom javnog gradskog prijevoza u gradu Splitu o dodjeli bespovratnih sredstava, i tada je ta tvrtka na natječaju, kao i sve druge tvrtke koje su dobile ugovor, koje su dobile bespovratna sredstva, raspisala javni natječaj o nabavci tih autobusa. Ne znam ko je nabavio autobuse, odnosno koja tvrtka je isporučila, morala je pobijediti na javnom natječaju, tako da to nema apsolutno nikakve veze sa gospođom Žalac, a ni sa mnom, jer mi smo potpisali ugovor o bespovratnim sredstvima. Taj postupak i svi drugi postupci idu na kontrolu, na ex ante kontrolu, na ex post kontrolu, tako da teško da se može bilo što tu napraviti naopako. Hvala. Zastupnik Kirin javio se za repliku. Predsjedniče Sabora, poštovani ministre, u Hrvatskoj postoji 6 lučkih uprava koje su od osobitog interesa za Republiku Hrvatsku, gospodarskog interesa. Čuli smo da poslovanje luka ima utjecaj, multiplikacijski efekt na kompletno gospodarstvo. Postoje 22 lučke uprave koje su županijskog značaja, od toga je 5 luka sa luke u unutarnjim vodama. Dakle, sve lučke uprave imaju određenu strukturu. Kolika je aktivnost gospodarska u tim malim lukama na unutarnjim vodama, i da li bi bilo bolje da sve te male luke se pretvore u jednu lučku upravu na unutarnjim vodama? Odgovor na repliku, ministar. Dobro, ajde, hvala vam gospodine zastupniče, iako ovo nije tema ovog zakona, ali reći ću vam, što se tiče lučkih uprava unutarnjim vodama, jeli na rijekama, mi smo formirali u ministarstvu posebnu upravu koja se bavi upravo tim segmentom. Mi smo dosta vremena više razvijali luke na moru i tako dalje, manje na našim rijekama, i mislim da je to zapravo veliki naš potencijal, i nekoliko je projekata upravo zaslugom lučkih uprava u Slavonskom Brodu, Osijeku, Vukovaru pokrenule projekte koji se bespovratno financiraju iz europskih sredstava. Znači da u ujedinjavanju lučkih uprava nema govora, ja mislim da to nije dobar prijedlog i da trebamo još snažnije pomagati da oni razvijaju svoje projekte. Zastupnik Stričak javio se za repliku. Hvala potpredsjedniče, kolegice i kolege, ministre. Slažem se s vama da ulaganja i infrastrukturu treba gledati u jednom širem kontekstu, pa tako i kad govorimo o modernizaciji ili proširenju kapaciteta luka. Trenutačno u Košicama, u Slovačkoj, Kinezi grade logistički centar veličine 1 milijun kvadratnih metara skladišnog prostora. I naravno da bi nama trebao biti interes da veći dio te robe dolazi do Rijeke, odnosno luke u Rijeci, i potom nizinskom prugom dalje prema Mađarskoj. Odnosno da Rijeka, Zagreb i Mađarska budu žila kucavica tog prometa. Hvala. Zastupnik Lončar javio se za repliku. Uključite mikrofon. Oprostite. Hvala vam najprije na obrazloženju kad je u pitanju transparentnost luke Gaženica. Onaj ko dobro prati što znači luka Gaženica, ne samo za Ravne Kotare ili Zadarsku županiju, nego cijelu Hrvatsku, treba sagledati situaciju da ona ne donosi samo razvoj luke Gaženica, nego i dodatni razvoj gospodarskih zona koje su u blizini grada Zadra, onda ono nastalih općina. Kroz razvoj gospodarskih zona koje na temelju njih se bazirala luka Gaženica, će dodatno
gospodarski razvica Ravni Kotari i zaposliti dodatnih 5000 radnih mjesta. Ako to nije, to nije razlog da luka i dalje napreduje i gradi sve još većim intenzitetom, onda ja stvarno ne znam što bi trebalo zapravo graditi, ne samo u Zadarskoj županiji, nego u cijeloj Hrvatskoj. Zastupnik Bulj javio se za repliku. Ministre, nisam dobio odgovor, naravno ako vi govorite o transparentnosti ovoga postupka, da, prijavljivali su lokalni i regionalni političari, organizirali prosvjede zajedno sa građanima, palili svijeće zbog ovoga što radite protiv interesa i Zadra i Zadarske županije na ulicama Zadra, organizirali i vama pisali brojne peticije, prosvjede, imali smo i tematsku sjednicu, vi znate, tako da ste vi upoznati svim. I vi ste svjesni da je ovo slično kao što je bio nekada Bechtel, bojanje tunela i drugi marifetluci koji su uništili hrvatsko gospodarstvo. Zato vas još jednom pozivam, dobro provjerite gdje su lokalni i regionalni političari sve ovo prijavljivali, kako nisu dobivali odgovore od vlasti, naravno da Kalmeta to vrlo dobro izučio i njegova operativa, i jednostavno ovo vam je isto kao što se dogodilo sa Bechtelom, bojanjem tunela i sličnim stvarima dok Hvala. Su upravljali ministarstvom Hvala. Vaše Isteklo je vrijeme, kolege. Zastupnik Bulj. S ovim zaključujem raspravu, glasovat ćemo kad se steknu uvjeti. Sljedeća točka je Konačni prijedlog zakona o financiranju političkih aktivnosti, izborne promidžbe i referenduma. Drugo čitanje, P.Z. broj 519. Predlagatelj je Vlada Republike Hrvatske na temelju članka 85 Ustava Republike Hrvatske i članka 172 u vezi s člankom 190 Poslovnika Hrvatskog sabora. Prigodom rasprave u ovoj točki dnevnog reda primjenjuju se odredbe Poslovnika koje se odnose na drugo čitanje zakona. Amandmani se mogu podnositi do kraja rasprave, članak 197 Poslovnika. Raspravu su proveli Odbor za zakonodavstvo, Odbor za Ustav, Poslovnik i politički sustav. Amandmane je podnio Odbor za Ustav, Poslovnik i politički sustav. Želi li predstavnik predlagatelja dati dodatno obrazloženje? Josipa Rimac, državna tajnica u Ministarstvu uprave, izvolite. Ispričavam se državnoj tajnici, povreda poslovnika. Moramo. A na koga? Na šta? Na predsjedatelja? Samo tren, molim vas. Gospodine potpredsjedniče, prekršen je član 176. i član 193. Poslovnika Hrvatskog sabora, jer predlagatelj u svojem konačnom prijedlogu zakona nije poštivao odredbe koje se odnose na odredbe koje imaju retroaktivno djelovanje, a to su odredbe u člancima 100. I u članku 97. Odredbe koje će retroaktivno djelovati na jedinice lokalne samouprave koje su već donijele proračun i na subjekte koji su dužni podnositi izvješća Državnom izbornom povjerenstvu za razdoblje koje je već u tijeku, a mi smo u mjesecu ožujku. Prema Poslovniku, predlagatelj je bio dužan posebno obrazložiti opravdanost povratnog djelovanja pojedinih odredbi i također je trebao imati mišljenje odbora nadležnog matičnog tijela, Odbora za Ustav i Odbora za zakonodavstvo, što ne postoji u konačnom prijedlogu obrazloženje povratnih odredbi, prema tome prekršen je Poslovnik. Zaključak. Da, zato što sam procijenio da je važno da čujem razloge zašto. Da. Kao predsjedavajući ima mogućnost, izvolite. Nastavljamo sa procedurom. Državna tajnica, u ime predlagatelja, izvolite. Ne, replike.
Može. Uvaženi potpredsjedniče Hrvatskog sabora, poštovane zastupnice i zastupnici Hrvatskog sabora. Nacrtom konačnog prijedloga zakona unapređuje se i cjelovito uređuje sustav financiranja političkih aktivnosti i izborne promidžbe i reguliraju se nova područja. Uređuje se financiranje referendumskih aktivnosti koje sada nije uređeno niti jednim propisom, te se osigurava transparentnost i nadzor njegovog financiranja. Osiguravaju se pretpostavke za učinkovitiji nadzor i jačanje transparentnosti, uvodi se informatički sustav za nadzor financiranja putem kojeg će subjekti nadzora dostavljati financijska izvješća i druga izvješća propisana, znači druga izvješća nadležnim tijelima. Što će se osigurati višestruko unapređenje, omogućit će i pojednostaviti, znači sastavljanje podnošenja financijskih izvješća i drugih propisa i izvješća, znači od strane subjekta nadzora, osigurat će se njihova objava putem informacijskog sustava na jednom mjestu za sve subjekte, što je ujedno i olakšanje, znači praćenja političkog financiranja od strane javnosti. Također, utvrđuju se i kriteriji za određivanje visine iznosa koje se osiguravaju u proračunima jedinice lokalne i regionalne samouprave za redovito godišnje financiranje političkih stranaka i nezavisnih vijećnika, čime se osiguravaju minimalni zajednički standardi. Utvrđuje se da Državno izborno povjerenstvo kao nadzorno tijelo izriče sve administrativne sankcije, smanjuju se iznosi prekršajnih sankcija razmjerno težini povrede za koju se izriču, te se utvrđuju i druga pitanja koja su u provedbi ovog zakona pokazala se kao nedostatno uređena. Razlika, znači, između prvog i drugog čitanja odnosi se, znači, na dio definiranja pojmova konačni rezultati izbora. Također, brisana je odredba kojim je bilo uređeno da eventualna promjena članstva u političkoj stranci zastupnika, odnosno člana predstavničkog tijela, utječe na način raspoređivanja sredstava političkih stranaka utvrđeno u stavku 1 ovog, znači, članka. Govorimo o članku 7. Precizira se način raspoređivanja sredstava za redovito godišnje financiranje između političkih stranaka u koaliciji. Utvrđuje se obveza političke stranke koja je pravni slijednik političke stranke koje se udružuju i prestaju postojati, koje su udruživanjem postale prestajati, da Odbor za Ustav, Poslovnik i politički sustav Hrvatskog sabora, odnosno predstavničkom tijelu jedinice lokalne samouprave, dostavi pisanu obavijest o statusnoj promjeni. Također, znači, dopunjuje se odredba kojom se, znači, uređuje financijska sredstva koja su, znači, određena za nezavisnog zastupnika, odnosno nezavisnog vijećnika, a on ih se odrekao za tu proračunsku godinu, ona ostaje u državnom proračunu, odnosno proračunu jedinice lokalne i regionalne samouprave. Dodana je odredba kojom se propisuje postupanje sa sredstvima s posebnog računa nezavisnog zastupnika, odnosno nezavisnog vijećnika, kojim je mandat prestao smrću. Također, znači, definira se zabrana financiranja od strane trgovačkih društava i drugih pravnih osoba u kojima jedinica lokalne i regionalne samouprave ima više od 5% udjela ili dionica. Preciznije se određuje što se smatra donacijama iz neimenovanih i anonimnih izvora. Također, utvrđuje se da administrativne sankcije za provedbu, znači, odredbi zakona koje se odnose na redovito godišnje financiranje izriče Državno izborno povjerenstvo. Detaljnije se razrađuje i pitanje privremene obustave isplate sredstava za redovito godišnje financiranje iz proračuna bez umanjenja. Zahvaljujem i stojim na raspolaganju. Prije nego nastavimo s replikama, ja bih molio predstavnika predlagatelja da se očituje o povredi Poslovnika koju je zastupnik iznio. Dakle, u člancima 97 i članku 100
izrijekom stoji 1. siječnja, danas je ožujak i povreda Poslovnika je išla u smjeru da prijedlog nije u skladu s Poslovnikom Hrvatskog sabora. Što se tiče znači povrede u članku znači 100 govorimo da su znači dužni se uskladiti do 31. prosinca 2019. pa stoga ne vidim da je to retrogradno jer se radi o 31. prosincu 2019. a znači mi smo koliko znam u ožujku 2019. Što se tiče znači godišnjih financijskih izvještaja političkih stranaka i nezavisnih zastupnika, znači za 2018. godinu one se kao takvi dostavljaju do 1. ožujka 2019. što znači da su već dostavljeni. I ne vidimo uopće znači povredu. Zahvaljujem. Povredu Poslovnika zatraži. Povredu Poslovnika zatraži zastupnik Maras. Daću priliku zastupniče Podolnjak. Hvala lijepo gospodine potpredsjedniče, ukoliko akt nije u skladu sa Poslovnikom Hrvatskog sabora, ja se onda vama čudim da uopće dozvoljavate raspravu po ovom aktu, jer ne može se cijela država podređivati HDZ-u. Kada njima treba nešto, onda se Poslovnik, zakoni mogu kršiti zbog toga da bi sada napumpali u kampanju za europske izbore još 4 milijuna kuna. Ja vas molim da reagirate, povucite akt iz procedure. Zastupnik Bulj također zatražuje povredu Poslovnika, daću priliku, samo tren. Hvala lijepo. Također smatram da je povrijeđena procedura i da je ovo samo ciljano i bilo bi najbolje da tajnica povuče ovaj zakon i da ga vratite na doradu. Jednostavno njoj je smisao kako da retro sebi zadovolje svoje interese i političke kampanje, a prije svega da unište referendum. Cilj je otežati referendume. Prema tome, povucite ovo, nije prošlo proceduru, profesor Podolnjak je dao, vi niste odgovorili, ja očekujem da ćete povući. Tajnica. Zastupnik Podolnjak, izvolite. Možete li, molim vas, uključiti mikrofon? Gospodine potpredsjedniče, navodim da nisam zadovoljan obrazloženjem koje je dala državna tajnica i najavljujem da ću se obratiti u skladu s Poslovnikom Odboru za Ustav, Poslovnik i politički sustav zbog toga što nedvojbeno, kolegice i kolege, je prekršen Poslovnik u članku 193. kada se pojedine odredbe zakona isteklo je vrijeme imaju povratno djelovanje. Zastupnik Podolnjak. Tada mora zastupnik Podolnjak, isteklo je vrijeme, molim vas. Znači, dao sam vam i veću minutažu da iznesete problem, ali moram biti u skladu s rokovima, zanimalo me. Vi ste sami rekli da ćete se obratiti odboru, ja također molim da se obratite da odboru i da on da svoje mišljenje. Zastupnica Jelkovac, također povreda Poslovnika, izvolite. Hvala lijepo. Molim vas, uključite mikrofon. Hvala lijepa predsjedavajući. Pa svojim nastupom kroz povredu Poslovnika kolega Maras je također povrijedio članak 268 Poslovnika i kolega Podolnjak nije u pravu, ovdje nema retroaktivnosti, tako da mi smo danas i na Odboru za zakonodavstvo o tome raspravljali i ne bi voljela da se ovdje na taj način iznose stvari koje ne stoje. Dakle, nema retroaktivnosti, to je stav odbora, postoji amandman Odbora za zakonodavstvo na zadnji članak zakona koji govori o stupanju na snagu samog zakona, tako da evo, molila bih da se to uzme u obzir. Hvala. Zastupnica Jelkovac, ja bih molio da, i to bi bilo možda najkvalitetnije i za raspravu u sabornici i za gledatelje koji danas prate Hrvatski sabor, da ove se stvari rješavaju na kvalitetan način u saborskim odborima prije nego dođu u proceduru, a očito je ostalo otvorenih pitanja. Ali na stranu to, zastupnik Podolnjak je već rekao da će se obratiti odboru koji je matični za to pitanje, tako da ćemo imati njihovo mišljenje.
Sjedimo replike. Izvolite. Dakle, mi ovdje imamo situaciju da je povrijeđen Poslovnik, profesor Podolnjak je upozorio i cjelokupna procedura, jasno je koja je namjera Ministarstva uprave i ovdje prisutne državne tajnice i ministra Lovre Kuščevića, prvi cilj onemogućiti referendum, a drugi cilj povećati iznos koji bi HDZ trebao potrošiti na europskim izborima sa 1,5 milijuna kuna na 4 milijuna, zato se krši procedura, zato se ide mimo svih pravila i nakon ove povrede Poslovnika molim vas predsjedavajući da mi omogućite stanku u ime kluba. Evo, ako hoćete možete odmah iznijeti stanku. Dakle, tražim stanku u ime kluba MOST-a kako bismo se konzultirali oko daljnjeg nastavka ove rasprave u kojoj je očito da vladajući krše i Poslovnik i proceduru kako bi nametnuli, znači, što prije ovaj prijedlog zakona kojim se, kao što sam već rekao u povredi Poslovnika, nastoji u potpunosti onemogućiti referendum. Naravno, najavljene su i druge izmjene zakona o referendumu čime bi se u potpunosti onemogućio referendum. Vidjeli smo kakav je odnos vladajući prema referendumu. Za njih je, kao što je rekao profesor Podolnjak, samo mrtav referendum dobar referendum. Suočit će se sada sa referendumom sindikata, moguće i s novim inicijativama, i cilj je što prije putem ovog zakona i putem zakona o referendumu onemogućiti referendumsko izjašnjavanje građana. Isto tako, jasno je da je Hrvatska demokratska zajednica, ali i njihovi partneri iz HNS-a, zahvaljujući tome da su sada na vlasti, da su stekli ogromna financijska sredstva i da žele sada ta sredstva potrošiti u ovoj kampanji za europske izbore i povećati iznos sa 1,5 milijuna kuna na 4 milijuna kuna za svoju kampanju. Svjesni smo da će se na crno potrošiti i puno, puno više financijskih sredstava. Jasno nam je što se događa posljednjih dana, imamo i suspenziju demokracije, imamo suspenziju medijskih sloboda, imamo evo pokušaje potpunog uništenja i onemogućavanja referendumskog izjašnjavanja građana i ja vas molim predsjedavajući da se i vi razmislite dobro oko nastavka današnje sjednice. Ja sada tražim u ime kluba MOST-a, znači 10 minuta stanke. Predstavnik HDZ-a za stanku. Hvala lijepo gospodine potpredsjedniče. Tražim stanku u ime kluba HDZ-a da bismo se mogli među sobom također konzultirati na temu ovog zakona. Ono što bih pritom istaknuo je prvo, nikakve povrede Poslovnika nije bilo, to je rekla i predsjednica Odbora za zakonodavstvo i mislim da se ovdje koristi medijska mogućnost, zapravo medijske promocije, kako bi se plasirale neke teze u javnosti od strane oporbe, konkretno gospodina Grmoje, koje jednostavno ne stoje. Što se tiče izbora za Europski parlament, znači izbori, mislim da svi znamo da je Europski parlament itekako bitan, ogroman broj propisa koje donosi Hrvatski sabor dolaze iz Europske unije, Europski parlament sudjeluje u procesu izbora Europske komisije, sudjeluje u donošenju višegodišnjeg i godišnjeg proračuna Europske unije, znači definiranja sredstava iz europskih fondova itd. I mislim da je to itekako bitna institucija. Upravo zbog važnosti te institucije i zbog potrebe da se građani što više uključe u te izbore koje do sad nisu imali toliko veliku izlaznost i da građani budu više informirani o temama Europske unije, mislim da je dobro da se u tu kampanju može više uložiti, baš zato da bi građani mogli biti motivirani i informirani o čemu se radi u toj famoznoj Europskoj uniji kako bi mogli ostvariti svoje građansko pravo na glasanje. Treće, što se tiče priče oko referenduma, nije točno da se ono onemogućava, a pogotovo se ne onemogućava ovim zakonom. Ovim zakonom se samo omogućuje kontrola nad financiranjem referendumskih inicijativa. Ja ne znam kome to smeta. Ja ne znam kome smeta da se zna ko financira referendumske inicijative. To su inicijative kojima se može mijenjati Ustav, kojima se mogu mijenjati zakoni Republike Hrvatske. Normalno je da se to kontrolira, da postupak bude transparentniji. Ja doista ne znam zbog čega kolegama iz oporbe ta transparentnost smeta.
Također ja ne znam žele li oni da se omogući možda, što je ovim zakonom onemogućeno, da određeni strani centri moći financiraju provođenje referendumskih inicijativa. Je li to ono što MOST-u i kolegama smeta, pa zbog toga i smeta i ovaj zakon koji uvodi transparentnost u cijeli postupak? Molim neka, nadam se da će se o tome izjasniti. Hvala. Zastupnik Bernardić. Poštovani potpredsjedniče Sabora, tražimo stanku od 2 minute kako bi upozorili na grubo kršenje zakona od strane HDZ-a, na grubo kršenje Ustava od strane HDZ-a i na grubu suspenziju demokracije. Moje je pitanje, gospodo iz HDZ-a, koji vam je motiv da dižete troškove kampanje s 1,5 milijuna kuna na 4 milijuna kuna? Otkud vam novci? Otkud vam pare? Jel možda iz crnih fondova? Neki dan smo uspjeli pročitati da vam je Mamić dao 1 milijun eura u crne fondove. Jel možda to taj novac? Otkud vam novci? Otkud novci ministrici Žalac, koja mjesečno za auto, najam auta plaća 36.000 kuna, a plaća joj je 20.000 kuna? Otkud vam pare? Otkud vam novci? Uvijek kad je u vašoj režiji, svako malo se dogodi da nestane novac. Pa što se tiče referenduma, kako ne bi nestali i glasački listići? Zato pored ovakvog HDZ-a treba rigorozna kontrola i glasačkih i referendumskih listića. Što se tiče vašeg motiva da kao pomognete nacionalnim manjinama, mogu reći da se to svodi na to da ste vi na strani nacionalnih manjina samo kad vam treba njihovih 8 ruku u Saboru. SDP je uvijek na strani nacionalnih manjina, jer bez obzira jesi li muško ili žensko, star ili mlad, gay ili straight, Hrvat, Srbin, Bošnjak, Rom, Mađar, bez obzira jesi li katolik, pravoslavac, musliman, za nas je nebitno, za nas je samo bitno jesi li čovjek. Mi ne dijelimo ljude, za razliku od vas iz HDZ-a, i nećemo dopustiti da ni jedan referendum i niti jedno referendumsko pitanje ugrozi Ustavom zajamčena prava nacionalnih i drugih manjina. Zastupnik Bunjac, ako mogu, zastupnik Pernar javio se za riječ. Uvaženi predsjedavajući, kažu gospode iz HDZ-a zašto je sporno da se zna tko financira referendumske inicijative. To nije sporno, niko nema problema s tim. Jasno je uvijek bilo vi da tražite, su... Gospodine Pernar, vi tražite stanku. Tražimo stanku od 10 minuta. Na možete temu izložiti toga što želimo ukazati da trenutni zakon uništava demokraciju zato jer jako birokratizira i formalizira proces i skupljanja referenduma s jedne strane, a s druge strane zakon uništava demokraciju zato jer dodatno povećava i onako prevelike iznose koji su dozvoljeni za korištenje u izbornim kampanjama. Na kraju ćemo postati kao Amerika, gdje zapravo onaj koji ima više novaca pobjeđuje. Tako je na neki način bilo i do sada, ali sada se to i formalizira de jure. Naime, trenutnim predloženim zakonom bi osoba koja recimo donira neku referendumsku inicijativu, ona koja je trenutno na snazi, koju smo se priključili, je ta da se ne radi do 67. godine, već do 65. bi trebala sklopiti ugovor sa inicijativom. Prije jednostavno je mogao čovjek poslati sa svog računa na njihov i svoje osobne podatke i jasno se vidi ko je donator inicijative. A sad to više neće biti moguće. Sada će morat za donaciju od 50 kuna ta inicijativa i osoba koja donira mora sklapati poseban ugovor. Mislim, to je maltretiranje, ali sve je jasno kad se shvati da je HDZ protiv volje većine naroda. Hvala. Zbog iznimno kompleksne situacije, također zbog toga što je zastupnik Podolnjak zato zatražio i mišljenje matičnog odbora za Ustav, Poslovnik i politički sustav, ja ću odrediti pauzu u trajanju od sat vremena. Nadam se također da će u tom trajanju Odbor za Ustav, politički sustav dati svoje mišljenje tako da možemo nastaviti s radom sjednice. Hvala.